Gledajte, točku na tjedan kreće naša rubrika u kojoj najvažnije događaje tjedna komentiramo s gošćama u susjednom studiju. Pozdravljam kolegice Draganu Radosinović, kolumnisticu portala Direktno. Dobro jutro, Dragana. Dobro jutro, Nataša. Dobro jutro, gledateljima. I Anu Rajić Knežević, kolegicu s portala Telegram.hr. Ana, dobro jutro i tebi. Dobro jutro. O temi koja je obilježila tjedan, a o kojoj je bilo riječi uvodno, dakle slučaju malene pretučene djevojčice, nešto ćemo kasnije u emisiji. Idemo prvo prokomentirati nastavak sukoba premijera i predsjednika oko Vrhovnog suda. Pogledat ćemo prilog. I na obljetnicu krvavog Uskrsa bez političkog mira. Predsjednik Splitvica opet po Plenkoviću i Pupovcu. Sad je u političku igru uveo i Zoološki vrt. Mi nismo isti ekosistem ili ista zoosfera. On radi svoje, ja sam Ora, on je Nilski konj. Dakle, on tamo bapa lopoče i živi u svom ambijentu, ali ima isto tako i opaku narav. Dakle, Nilski konj je kad opasniji od hijene. A ja sam orao, ne znam, sokol. Dakle, s tim znaš na čemu si. Nije ni to lijepo, mislim, ono. I to je isto, ali nije strvinar bar. Predsjednik sa životinskim svijetom ide i dalje. Ja ovu priču nisam započeo. Htio sam da ovo prođe što je moguće više lišo, da krenemo čistiti tu ribetinu smrdljivu. Plenković to ne dopušta. U HDZ-u lupaju kontru, pa s predsjednikom više ne polemiziraju vrijeđajući ga, nego on odjednom postaje lijepi čovjek s Pantovčaka. Sada ja krenem u nabrajanje životinja na kojem on podsjeća. Da ovo pretvorimo u basnu i odustaću od odgovora o nekoj životinji na kojoj bi me predsjednik nadasve normalan, fin, kulturan, pristojan, lijep čak, kakvi ružan, ljepotan. Normalan, ljepotan s Pantovčaka mogao podsjećati. Šef Sabora čak ga uspoređuje s pokojnim hollywoodskim ljepotanom. Marlon Brando me optužio da lažemo o stavu Zlate Đurđević oko izručenja Perkovića i Mustača. Pa da otklonimo svaku dilemu, prilažem poveznicu na intervju Zlate Đurđević Novom listu iz 2014. godine novinaru Draženu Ciglenečkom pod naslovom Vrhovni sud u slučajevima Perkovića i Mustača nije poštovao Ustav. Milanoviću ne pada na pamet udovoljiti premijeru javno reći tko je bio njegov prvi izbor za predsjednika Vrhovnog suda i zašto ga je ta osoba odbila. Te kosovsko udbaške spike, da kažem ja s kim sam razgovarao. Razgovarao sam sa Čarugom. S kim sam razgovarao? Sa vrhunskim pravnim stručnjacima sam razgovarao. Ma nije on bacio rukavicu, on je bacio gangrenoznu kost. Nije to rukavica, tu sve smrdi. Plenković pak šefa države optužuje da bi mogao inspirirati ekstremiste. Da vrijeđanja čelnika srpske manjine u Hrvatskoj na ovakav način, gdje ga on naziva prljavim, je dobro i zdravo za hrvatsko društvo, pa će mu neka krajnja desnica na tome aplaudirat, pa će onda ti isti s te krajnje desnice ponovno isprat mozak onom mladiću kao što je Bezuk u listopadu, pa će on doći pucat u Banske dvore, a ne na Pantovčak. Onda zaokružite cijelu priču. U jeku političkog rata državnog vrha oglasila se i Milanovićeva kandidatkinja za predsjednicu Vrhovnog suda. Pristala sam sudjelovati u daljnjoj proceduri izbora predsjednika Vrhovnog suda RH sukladno Ustavu i zakonu, te se obvezala odraditi četverogodišnji mandat. Po objavi predsjednika države odmah sam istaknula da ću se javiti na javni poziv, a pitanje da li ću poštivati odluke Ustavnog suda RH smatrala sam neozbiljnim. Stoga sam se u dosadašnjem postupku strogo držala Ustava i zakona. Dok Milanović priznaje da se prevario u Miloradu Pupovcu i sretan je što šef SDSS-a, kako je rekao, nije na grbači SDP-a ušao u Europarlament jer bi imao bogovsku plaću, Plenkoviću na Plitvicama dobacuju upravo zbog tog koalicijskog partnera. Vidite, s Pupovcem se ne možete ovak zezati, ni s Plenkovićem. Oni su između Herflika i Korčagina. Iva Puljić, Ego, N1 Zagreb. Evo kolegice, vidjeli smo prilog, uvijek nekako ne možeš da ti ne pobjegne neki smiješak kada krenu ove verbalne eskapade s Pantovčaka iz Banskih dvora, međutim zapravo stvar nije baš nimalo smiješna. Ono što je meni zanimljivo prije nego što krenemo o samom meritumu njihovog sukoba razgovarati je činjenica da, barem ako je vjerovati anketi koju je jučer objavilo RTL,
Dobar dio građana zapravo podržava ovakav diskurs. Dragana, evo, podaci kažu da 35% građana primjerice misli da predsjednik ne bi smio ovako komunicirati, da predsjednik Milanović neprimjereno komunicira, ali zato preko 55% građana misli da je važno ono što govori, a ne kako govori, ili ga u potpunosti podržavaju u tome kako se obraća i smatraju da govori ono što narod misli. Kako to komentiraš? Pa nisam iznenađena, zato što je Zoran Milanović svojim apsolutno neprimjerenim i nepristojnim ponašanjem trenutačno funkcionira kao auspuh za svo nezadovoljstvo i bijes koji imamo u društvu i kroz njega se zapravo kanalizira ogromna količina nevolje, nesreće i nezadovoljstva. On kao takav auspuh istovremeno služi da ispuhujemo se kroz njega, međutim istovremeno zagađuje okoliš. Tako da da, i jedno i drugo je točno. On nama trenutačno za nešto koristi i s druge strane tek prije godinu dana je izabran većinom za predsjednika i jako puno ljudi želi, kao što je jučerašnja anketa, ako sam dobro pročitala, da Promocije Puls rekla da 38% ljudi u izjavama i nastupima Zorana Milanovića vidi njegovu želju da reformira pravosuđe. Dobro je da ljudi žele u njegovim postupcima vidjeti nešto dobro. Međutim, ako znamo šta je on do sad radio u svojoj političkoj povijesti, sumnjam da bi mogli imati neke velike koristi od njegovih aktivnosti. Imat ćemo puno više štete s obzirom da sije jednu vrlo ružnu klimu međusobnih verbalnih obračuna u društvu. Ana, evo, baš me zanima, slažeš li se ovdje s Draganom. Dakle, ljudi vjeruju, ako je vjerovati ovoj anketi, ljudi zaista vjeruju Milanoviću da je čitav ovaj spor pokrenuo kako bi pokušao krenuti u reformu pravosuđa, možda bolje reći u čišćenje pravosuđa. Misliš li da od ove verbalne prepirke, od ovog sukoba, može doista proizaći nešto dobro za hrvatsko pravosuđe? Pa vjerujem da može, bez obzira što to doista, doista zvuči ružno, ali hrvatskom pravosuđu ja stvarno sve teže pronalazim bilo kakve lijepe riječi. No ipak mislim da je u ovom trenutku puno više dobrog za hrvatsko pravosuđe u suradnji sa gospodinom Milanovićem učinio gospodin Zdravko Mamić, koji je za svoj interes otvorio paljbu iz Međugorja i mislim da ovaj neki mali pomaci, a to je izbor predsjednika Visokog kaznenog suda, na što ćemo se možda referirati i kasnije, zapravo pokrenuo on. Ovo što se tiče izbora predsjednika Vrhovnog suda, doista mislim da nam nije trebalo. Ne vidim kako ćemo izaći iz ovog problema, osim da ćemo tamo negdje u srpnju svi skupa lupati glavom i pitati se kako dalje. Činjenica je da imamo jedan katastrofalan zakon o sudovima, koji je sa jednom dobrom namjerom, vrlo vjerojatno sa dobrom namjerom i sa ciljem transparentnosti promijenjen, ali je promijenjen toliko defektno da smo se našli u situaciji da ja doista ne vidim kako ćemo dalje, jer činjenica je da gospodin Milanović u ovom trenutku nema namjeru predložiti bilo kojeg drugog kandidata osim gospođe Zlate Đurđević. Činjenica je da će se neki ljudi možda javiti, a opet ne vidim da bi bilo tko htio sada ući u takav, mogli bismo reći, i cirkus oko izbora predsjednika Vrhovnog suda. Ne znam zašto smo si to dozvolili, jel? I dakle, ne vidim kako će se to sve skupa rasplesti, jer zakon ne kaže što ako, jel? Što ako... Da, zapravo bi bila zanimljiva situacija da se sada na taj javni poziv javi samo Zlata Đurđević, pa da Sabor ima samo nju kao kandidatkinju, koji bi bili argumenti da je se odbije. Pa, mislim, ja doista iščekujem da vidim što će reći Hrvatski sabor, ali nemojmo zaboraviti da ovaj prvi javni poziv koji je otvoren, ili početak tog javnog poziva, zapravo nije formalno zatvoren. Mi ne znamo je li on zatvoren. Što je sad sa ovo dvoje kandidata koji su ostali? Gospodin Sesa se nije povukao. On je samo rekao da se neće javiti na novi javni poziv. Što je sa gospodinom Šimom Savićem, koji se javio i koji, čini mi se, da je u nekim trenucima čak najavio da bi mogao ići sa ustavnom tužbom. Dakle, ok, ove izbore ćemo proći, svibanj ćemo proći, jer gospodin Sesa još uvijek i kao čelnik Državnog izbornog povjerenstva će to odraditi, ali kad dođemo u srpanj, ja stvarno ne vidim
kako će se ova situacija riješiti, tim više ako se slučajno dogodi da gospodin Mrčela, koji je zamjenik predsjednika Vrhovnog suda, pobjedi na natječaju na koji se javio, čini mi se da je se kandidirao za sud u Strasbourgu. Prema tome, mi bi mogli ostati bez dva čelna čovjeka Vrhovnog suda i onda ne vidim kako ćemo dalje. Ana, samo još jedno pitanje baš za tebe. Koliko je zapravo pozicija čelnog čovjeka Vrhovnog suda utjecajna? Može li se reći, kao što to govori Milanović, da bi to značilo čišćenje glave od repa? Koliko može doista čistiti predsjednik Vrhovnog suda? Ne može on toliko puno čistiti, međutim on može reći, on može stvoriti klimu, on može potaknuti svoje suce da rade brže i bolje. Dakle, čim suci rade brže i bolje, stvara se nekakva nova slika u pravosuđu. Nemoj zaboraviti da oni tamo imaju sjednice, da se zauzimaju stavovi. Ta osoba ih može natjerati da čitaju zakon na jedan način, ne da ga čitaju, odnosno tumače, jel, jer cijelo vrijeme se tumače ti naši zakoni, s obzirom da nisu jednoznačni. Može napraviti puno. To je menadžer, to je nekakva osoba koja zapravo tamo obavlja dnevno nekakve nabavke i organizacije i oko zgrade i tako dalje. Međutim, može se stvoriti doista jedna klima da se ne znam, kroz sudačka vijeća, kroz te sjednice, opće sjednice koje oni održavaju, da se utre jedan put koji bi onda i dao nekakav novi impuls nižim sudovima, velim, iako Vrhovni sud više nije najznačajniji sud u zemlji, ali još uvijek, dakle, bi ta osoba koja bi došla na njegovo čelo kada bi radila sve ono što možda sada čelni ljudi Vrhovnog suda ne rade, možda bi dala neki novi impuls u pravosuđu. Gledajući ovaj sukob, pa i neke prije koji su se vodili između Pantovčaka i Banskih dvora, često bi mi prolazila ta ideja da je zapravo nakon nekoliko tjedana tih prepirki postaje onako nejasno oko čega se oni zapravo svađaju. Postaje nejasna sama suština rasprave koja se vodi. Dragana, koliko često misliš da, kako bi rekla, diskurs koji koristi kod Milanovića mu vrlo često odmaže da postigne cilj zbog kojih je krenuo u raspravu? Pa ovisno o tome što gledamo kao njegov cilj, jer kao što je anketa pokazala na koju smo se već referirali, veliki broj ljudi misli da je njegov cilj raščišćavanje pravosuđa u ovom slučaju. Što je točno bio njegov cilj u onoj prepirci oko toga je li u redu da on bude u klubu ili da ne bude u klubu u kojem je bio i uhićenik u aferi Janaf, nije jasno šta mi mislimo da je njegov cilj i šta njegov cilj stvarno jest. Jer on ne komunicira ciljeve. I ako ih komunicira, uvijek je pitanje... Dobro, ovdje je bio vrlo jasan. On govori želim čistiti tu smrdljivu ribu, dakle to pravosuđe koje... Ma da, ali postavlja se onda pitanje čisti li se pravosuđe inaćenjem. Jer što zapravo Zoran Milanović radi? On se inati. Dakle, on želi postaviti na čelo Vrhovnog suda osobu koju on želi postaviti. I želi reći javni poziv je nešto što služi za namještanje te pozicije, te je on nepotreban i nadvisuje se nad proceduru tvrdeći da želi time raščistiti potencijalni kriminal, korupciju i nerad na Vrhovnom sudu. Međutim, demokracija je procedura i mi taj jedan dio imamo, dakle proceduru imamo, trebamo je poštovati, a ne poništavati. Dakle, on želi reći da HDZ izvrdava proceduru zato što se na natječaj javi onaj s kime smo se već dogovorili da će posao dobiti. I onda želi poništiti uopće natječaje tako da on sa pozicije svoje moći odlučuje. I tu se nacimavamo bez veze. Dakle, ne vidim kako se ispunjava cilj čišćenja pravosuđa time što on inzistira i natječe se da se postavi neko njegov, a ne neko tuđi. To je samo zamjenjivanje moći i pozicije. Da, ali to doista je poanta. Dakle, dobro. To doista je poanta da predsjednik, da je to upravo ta ravnoteža moći gdje on, to mislim nije njegov inat, to je njegova ustavna ovlast. Dakle, ne slažem ako se. Ako sam ja shvatila, ustavna ovlast Sabora je da izabere nekoga. Što da, znači, da, ali je ustavna ovlast predsjednika da predloži nekoga. Ali predsjednik također može reći ok, na javni natječaj su se javili 20
20 ovih ljudi i ja ću sad od tih 20 izabrati koga ću predložiti Saboru. A na javni natječaj se javlja 20 ljudi koji se žele javljati. Međutim, nažalost šta se ne javljaju. Nažalost, naravno, nažalost, slažem se. Mislim da ključno pitanje krene od toga zašto se ljudi ne javljaju. Možda odgovor upravo leži u tome zato što se zna. Tako je, jer su se dogovorili prethodno sa nekim, dakle recimo sa predsjednikom Sabora, da se ne uvrijedi gospodin Jandroković, ali recimo dogovorili smo se sa predsjednikom Sabora koji upravlja većinom u Saboru da ćemo izabrati nekog Peru. I taj Pero se javio na javni natječaj. I to je ono što Zoran Milanović želi reći zapravo, da se ta procedura ne poštuje, odnosno da se ona korumpira i izvrdava. Ali ne možemo se boriti za demokraciju s druge strane, poništavajući proceduru. Ono što on treba tražiti, dakle, to je onda isto. Dakle, treba tražiti da se 20 ljudi javi na natječaj, 5 ili 7, i da će on izabrati od onih koji su se javili na natječaj. A nešto prognoziraš što će se sada dogoditi? Hoće li doista, zato što svi znaju da predsjednik želi baš Zlatu Đurđević, na kraju ona ispast jedini kandidat, ili će biti ono doslovno ljudi, ovako kako kaže Dragana, 20 kandidata, ako se sad zna da je ta pozicija otvorena? Što prognoziraš za drugi natječaj koji će očito uslijediti, ne, to je ista Vrhovnog suda? A ko bi se javio na sad na taj natječaj? Ko će se javiti? Ko će se javiti ako znamo da gospodin Zoran Milanović, znači predsjednik Republike, želi i smatra da je gospođa Zlata Đurđević najbolji kandidat i da ju saborska većina ne želi? Da, vrlo zanimljiva će biti situacija ako ona, bude jedini kandidat. Što se događa ako Sabor odbije jedinog kandidata? Imamo li zapravo razrađeno, govorila se u zakonu o sudovima, razrađenu proceduru, jer procedura je bitna, razrađenu proceduru za takvu situaciju? Pa valjda će onda neko to nama protumačiti. Ja sam već ono jedno mjesec i pol dana u potpunom šoku, jel? Kad mi govore da se članak 44a može protumačiti na ovaj način, može se protumačiti na onaj način, pa će se sad valjda do ljeta naći nekako treće tumačenje. Vidjeli smo u konačnici da su ljudi koji su išli prema Ustavnom sudu imali različita i tumačenja i stavove. U konačnici vidjeli smo i da je na samom Ustavnom sudu, bez obzira što se većina složila da je jedno tumačenje, jel, da zapravo postoji i drugo tumačenje. Onda još kad se pogleda praksu Ustavnog suda od prije, onda tek budeš zbunjen jer vidiš da su prije zapravo... Su davali tu ovlast predsjedniku i da ima zapravo tu nekakvu ovlast. Mislim da bi se ono što je, čini mi se da je gospodin Grbin rekao u jednom trenutku, najbolje bi bilo sjest do zakonske izmjene i usvojiti ih do srpnja i da onda imamo vrlo jasnu i vrlo čistu situaciju kako ćemo odabrati predsjednika Vrhovnog suda. Veli, neće se dogoditi nikakva drama ako gospodin sudac Mrčela koji je trenutno zamjenik ostane na svojoj poziciji, ako ne ode dalje na neki od europskih sudova gdje se javio. Onda neće biti toliko frka. Ako bude izabran za suca u Strasburu, ostajemo bez članog čovjeka hrvatskog pravosuđa. Da, zanimljivo. Idemo još samo kratko, spomenula si to već, kad već govorimo o raščišćavanju pravosuđa i stanju u pravosuđu, prokomentira činjenicu da izbor čelnog čovjeka Visokog kaznenog suda, Ana, je li iznenađenje zapravo da sudac Turudić koji je osnivao taj sud i koji je nekako bio predodređen da mu bude predsjednik, na kraju nije izabran, i je li to nekakva poruka prema samom Turudiću? Pa ja jednostavno nisam mogla vidjeti situaciju da u 9 ujutro Državno sudbeno vijeće pokrene stegovni postupak protiv dvojice sudaca zato što su se družili s Mamićem, a onda recimo u 2 popodne donese odluku da prijatelj Zdravka Mamića bude predsjednik Visokog kaznenog suda, najvišeg suda u Republici Hrvatskoj u ovom trenutku, dakle najvažnijeg, ne najvišeg zapravo. To se jednostavno nije moglo dogoditi. Gospodin Zdravko Mamić, takav kakav je, pravomoćno osuđen u bijegu od hrvatskog pravosuđa, koji tvrdi da je korumpirao suce u hrvatskom pravosuđu, je naprosto koštao funkcije suca Ivana Turudića. Vjeruš li, Ana, da je ovaj sad početak, dakle, suci su suspendirani, da istraga, da je to zaista početak neke ozbiljne istrage o korumpiranosti sudaca
i je li to ozbiljan problem? Pitam zato što je aktualni predsjednik, još uvijek aktualni Vrhovni suda, više puta naglašavao kako je tu riječ samo o percepciji. Dakle, ne vjerujem ni u kakvu istragu, nemamo samo brkati, samo da budemo precizni, istrage nikakve još nema. To je dakle ovaj postupak u okviru stegovnog postupka koji će se raščišćavati. USKOK nije pokrenuo još nikakvu istragu, nije ni Općinsko državno odvjetništvo u Zagrebu pokrenulo ništa konkretno osim izvida vezano za posljednje izjave gospodina Drage Tadića što se tiče njegove uloge u procesu protiv gospodina Kalmete. Mislim da se to sve trebalo dogoditi puno ranije jer se je i znalo puno ranije. Kolega Hedl je na Telegramu napisao toliko stvari koje su mogle poslužiti istražiteljima, možda najprije SOA-i da uključi i da pokrene sve svoje mehanizme da bi provjerila kakva je to stvar sa sucima u Osijeku, da bi provjerila kako stoji stvar sa predsjednikom Vrhovnog suda. Dakle, tu je, ja mislim, bilo dovoljno tih famoznih indicija koje su mogle poslužiti nadležnom tijelu, a to je za početak SOA da vidi kako stoji stvar sa sucima koji su sada, koje je sada kasnije imenovao, prozvao gospodin Zdravko Mamić. To se nije dogodilo. Neke stvari su u međuvremenu pale u zastaru, neke stvari se neće moći dokazati više nikad, jer kad ćemo mi utvrditi ko je kada točno gdje je bio, kad je ova fotografija koju gledamo snimljena, ako nam to sami sudionici ne kažu, to bi morala biti stvarno nekakva fina, sofisticirana tehnologija. Mislim da je sustav nadzora sudaca, ovih koji rade po uskočkim predmetima, potpuno zakazao, iako zakonska obaveza za to postoji. Zašto se to dogodilo, neki ide na dušu onima koji su to trebali raditi. Nemojmo zaboraviti da smo mi imali jednu ogromnu aferu oko gospodina Branimira Glavaša i pokušaja podmićivanja sudaca Vrhovnog suda u njegovom slučaju. Nažalost, i tada, barem kako sam nedavno doznala, nije se išlo ciljano, nego se slučajno došlo do tih podataka da se takva akcija sprema. Ako imamo mehanizam sigurnosne provjere, pa ajmo ju onda koristiti, bez obzira što suci vrište da nam ne može SOA kadrovirati u pravosuđu. Evo, to je zanimljivo nešto gdje predsjednik Milanović definitivno ima ovlasti zajedno sa predsjednikom vlade otprilike definirati ciljeve za SOA-u. Možda ne bi bilo loše da se u tom smjeru pokrene. 2,5-godišnja djevojčica premlačena u obitelji bori se za život u zagrebačkoj Klaićevoj bolnici. Roditelji su uhićeni, ravnatelj Centra za socijalnu skrb smijenjen, druga djeca istih roditelja izuzeta iz obitelji, pokrenut je stručni nadzor. Je li to dovoljno? Zašto se postoji li zapravo odgovornost u samom vrhu vlasti za niz tragedija koje se redaju jedna za drugom zbog slabosti sustava skrbi za najslabije u društvu? O tome danas se raspravljamo također u točki na tjedan, a prvo ćemo pogledati prilog. U bolnici u Novoj Gradišci šok nakon što su u srijedu ujutro zaprimili teško ozlijeđenu 2,5-godišnju djevojčicu. Bez svijesti, ugroženih vitalnih funkcija, usporene srčane aktivnosti i rijetkih spontanih udisaja. Međutim, nije se vidjelo izvana da su ozljede baš takvog karaktera i takve klasifikacije dok nismo učinili CT dijagnostiku. CT je pokazao teške ozljede glave i mozga zbog čega je dijete prebačeno u zagrebačku Klaićevu bolnicu. Kad zaprimite dijete te životne dobi, dakle radi se o djetetu od 2,5 godine sa takvim teškim ozljedama i u takvom stanju, naravno da je to vrlo, vrlo ozbiljno i teško. Liječnici su primijetili znakove zapostavljanja i ozljede za koje smatraju da su nastale ranije. Očigledno su higijenski uvjeti nižih mjera u kojima je odrastala. O slabu se radi. Na koži prvo smo posumnjali na tu kožnu bolest zbog toga što je bilo vidljivo po čitavom tijelu, znači ekskorijacije kako mi nazivamo, dakle ogrebotine i vrlo vjerojatno mi smo posumnjali u principu na skabijes. Djevojčicu su u bolnicu dovezli roditelji, 24-godišnji majka i 27-godišnji otac jučer su uhićeni. Kaznenim zakonom su predviđene kazne od 1 do 8 godine. Nakon ispitivanja oni će uz kaznenu prijavu biti predani pritvorskom nadzorniku, a potom i nadležnom državnom odvjetniku na daljnje postupanje
naravno i sucu istrage koji će odlučivati da li će prema njima biti primijenjena mjera istražnog zatvora ili ne. Obitelj je već neko vrijeme pod nadzorom Centra za socijalnu skrb. Dvoje njihove djece i još jedno koje je živjelo u istom kućanstvu smješteni su u udomiteljsku obitelj. Iako je djevojčica u bolnicu stigla u srijedu ujutro, službe su se na noge digle tek nakon što su informaciju sinoć objavili mediji. Ministar ne želi upirati prstom dok ne završi upravni nadzor. Ovaj slučaj do najnižih detalja, do najviših tančina izanalizirati i utvrditi eventualnu odgovornost sustava, odnosno eventualne propuste u sustavu. Dakle, i sa strane upravnog nadzora od ministarstva, dakle kršenja zakonske procedure ili bilo koje druge procedure, do stručnog nadzora. A njega će odraditi Hrvatska psihološka komora i Komora socijalnih radnika. Kada će kolegice pogledati dokumentaciju, kada će napraviti razgovore i obaviti razgovore sa nadležnim socijalnim radnicom, onda ćemo moći zapravo imati sliku o tome da li je zapravo sve rađeno u skladu sa pravilima struke. Ministar je tražio da stručni nadzor bude dovršen u najkraćem mogućem roku. Upravni bi trebao biti gotov do kraja dana, a rezultati će najvjerojatnije sutra biti poznati javnosti. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Idemo odmah s pitanjem u glavu. Dragana, Ana, mislite li da je zbog ove situacije ministar trebao dati ostavku i da tu postoji i odgovornost, dakle, čelnog čovjeka na vrhu sustava socijalne skrbi? Pa i ja mislim da ostavkama ministara ne postižemo ništa, zato što evo Nada Murganić je otišla nakon tragedije na Pagu gdje je otac bacio četvero djece s balkona, u konačnici je otišla sa svoje pozicije, međutim ništa se nije promijenilo. Mislim da bi ljudi na ministarskoj poziciji trebali raditi da se to ne dogodi, a ne kad se dogodi tragedija da ostavku pa sljedeći. Društvo toga nema koristi, kao niti neka buduća nesretna djeca koja bi se mogla naći u velikoj nevolji. A na što ti misliš? Pa, mislim, slažem se da s tim ne bismo dobili ništa, ali mislim da kao jedna moralna i odgovorna osoba da je ministar trebao barem ponuditi svoju ostavku, jer bi time rekao, gledajte ljudi, ja priznajem da ja ovaj sustav nisam uspio organizirati na način da bi on dobro funkcionirao. To je ono što bi možda bila poruka ljudima, pa makar u tom trenutku njegova ostavka bila i odbijena. Ovaj sustav je očajno organiziran, on je glomazan, mislim da imamo jednog mladog i neiskusnog, nažalost, ministra na njegovom čelu, mislim da se nije okružio dobrim ljudima. Opet da se vratim na onaj dio koji mi je bliži, imamo opet očajan zakon. Imamo opet očajna zakonska rješenja koja ne dopuštaju da to sve bude uređeno na onaj način na koji bi trebalo. Iako ljudi kažu da su nam zakoni dobri, nemojmo zaboraviti da mi imamo obiteljski zakon koji je već i neustavan i mijenja se. Mi nemamo obiteljski zakon, po njemu bi trebalo raditi, po njemu se ne radi, on je zastario, ne prati, možda ne daje dovoljno ingerencija niti centrima za socijalnu skrb. Mislim da je neko isto ovih dana u eteru rekao da je taj sustav zagušen lošim ljudima, a danas donedavno smo imali na Telegramu na glavnoj poziciji možda još uvijek zapravo jedna biografija čelnog čovjeka ovog centra za socijalnu skrb u Novoj Gradišci, gdje se vidi ponovno da je to opet ispala jedna politička na neki način funkcija. Pa mislim, zašto moramo do te razine imati političke funkcije, zašto taj čovjek mora biti član bilo koje političke stranke umjesto stručnjak koji će goniti svoje suradnike da rade za dobrobit bilo starih, bilo djece. Mi imamo, to sam htjela reći, dakle nešto kasnije ćemo ponovno razgovarati o tome u emisiji, dakle, ali samo u posljednje dvije godine imamo slučaj Pag gdje je otac, dakle, u obitelji koja
bila nadzirana od centra, nije se primijetilo da je čovjek u takvom stanju da je na kraju bacio djecu s balkona, 4 djece. Imamo nakon toga ubojstvo 2 socijalnih radnika u Đakovu. Dakle, socijalni radnici vrište o problemima u svom sektoru, vrište o tome da su zatrpani administrativnim poslovima, vrište o tome da su zatrpani različitim poslovima zbog kojih ne stignu uopće dovoljno raditi sa samim ljudima. Imamo činjenicu da nam je 6 staraca izgorilo u domu u Andraševcu. Nakon toga, svega nekoliko mjeseci, digla se velika, pa naravno, 6 ljudi je izgorilo, bit će izmjene, bit će ovo, bit će ono. 2 starice u domu u Dugom Ratu ponovo u požaru stradavaju. Imamo situacije, milijun na svakodnevnoj razini, evo, ovo su samo neke od njih koje smo izvukli. I imamo činjenicu da od 2015. zapravo mi izrađujemo novi zakon o socijalnoj skrbi, sad ga ponovo najavljuje kao rješenje ministar Aladrović. 6 se radi na zakonu o socijalnoj skrbi. Dragana, zato nekako ja imam osjećaj da kako bi rekla, da tu neko mora podnijeti odgovornost za čitav niz tragedija koje ne donose na kraju nikakvo poboljšanje u sustavu. Da, trebao bi podnijeti odgovornost u tom ako ćemo tako postaviti stvari, ako to traje posljednjih 6 a vjerojatno traje i 16 godina, tada je odgovornost na premijeru. Dakle, nije deklarativna u smislu da bi jedan ministar trebao reći ajme meni jadan ja, oprostite, evo ja se povlačim pa će doći idući koji neće napraviti ništa. Nego tada odgovornost zaista mora podnijeti netko ko će osjetiti tu odgovornost na svojoj koži i da zaista je šteta, jer ministara u Plenkovićevoj vladi nije šteta, on ih jednostavno mijenja i to se pokazalo, oni nisu jako vrijedni težinski, politički. Da. Nego druga stvar je tu, dakle iz loših sustava dobri ljudi odlaze. I tako je na svim razinama svakog lošeg sustava, a sustav socijalne skrbi je loši destruiran sustav, kao što je Ana rekla, na šefovske pozicije se postavljaju podobni ljudi, jer šefovske pozicije u ortačkom kapitalizmu služe da bi podobni ljudi na njih bili postavljeni. I to sad opet nije odgovornost jednog usputnog ministra, jer je svaki ministar usputan, nego je odgovornost premijera, pa bi možda u svađi između premijera i predsjednik države, evo ja ga ovdje pozivam, mogao malo osvrnuti svoju pažnju i na sve ove tragedije koje si ti lijepo navela, pa bi možda mogao zatražiti da se i tu nešto ispita i popravi. Međutim, da se referiramo na konkretan slučaj djevojčice u Novoj Gradišti, to nesretnog djeteta za koje se evo svi nadamo da će ipak biti dobro. Imamo situaciju u kojoj je Centar za socijalnu skrb vrlo mladoj majci od 24 godine vratio dijete od 2,5 koje je cijeli svoj život provelo u udomiteljskoj obitelji zato što su ta majka i njezin otac to sami tražili jer nisu mogli izdržavati to dijete. U međuvremenu, dok djevojčica odrasta u udomiteljskoj obitelji, mlada majka rađa još 2 djece o kojima se sada, zaključuje Centar za socijalnu skrb, mogu brinuti jer su došli do nekih prosječnih primanja. I redovno su ih posjećivali te nisu ništa vidjeli. U tom opisu priče vrišti 1000 problema. Prvo, postavilo se pitanje ponovno obrazovanja socijalnih radnika i njihove sposobnosti da uopće utvrđuju okolnosti unutar kojih neko dijete živi. I onda imamo ministra Aladrovića koji kaže uvest ćemo Akademiju socijalne skrbi. Krasno. Dakle, to je ono ko da te neko vrijeđa taj dan kad si rekao da postoje određeni problemi. Neki socijalni radnik ili radnica je uspio vratiti dijete od 2,5 u obitelj sa hrpom druge djece gdje se majka od 24 godine brine za 2 mlađih da istovremeno ponovno upoznaje svoju kćer koju je dala u udomiteljstvo. U tom trenutku si je Centar za socijalni skrb osudio tu djevojčicu na ružno. Evo. Dragana, definitivno si u pravu, struka ima svoje postulate, međutim postoji i činjenica da je službena politika koja je promovirana i kroz zakone Republike Hrvatske da je biološka obitelj najvažnija i da ju treba na sve mjere moguće načine, pa čak i kad je ona, kako bi rekla, problematična, da ju treba pokušati očuvati. Na to je upozorila saborska zastupnica iz platforme Možemo, Sandra Benčić,
koja bila je ta rasprava u javnosti kada se govorilo o tome trebaju li pravo na udomitelje imati homoseksualni parovi. Dakle, službena je politika vladajuće stranke, biološka obitelj pod svaku cijenu. Ana, je li i to možda razlog, kako bi rekla, ne razlog, ali dio problema u ovoj priči? Pa je, ali velim, na neki način bi se možda mogla i složiti, jer dakle razumijem racio toga i razgovarala sam ovih dana i sa ljudima koji se bave udomiteljstvom i koji su mi rekli da definitivno je to politika da se, zato to je udomiteljstvo, to nije nekakvo trajno, to nije trajno rješenje, da se vraćaju djeca u biološke obitelji. Međutim, opet ono što sam doznala, to nikad nije završilo dobro. Jel? Nemojmo zaboraviti da su tu različiti motivi, da u trenutku kad, ovo što je i Dragana spomenula, dakle, ostaneš bez novaca, onda kad ti se još jedno dijete vrati, pa onda dobiješ pravo na nekakvu dodatnu socijalnu pomoć od države. I tako dalje. Dakle, tragično je, pogledala sam malo i sudsku praksu, koliko zapravo slučajeva oduzimanja roditeljske skrbi završi na hrvatskim sudovima. To zapravo i govori samo u prilog tome da socijalni radnici zapravo, centre za socijalnu skrb ne mogu u okviru svojih ovlasti riješiti taj problem. Na toliko razina problema ovaj slučaj ukazuje, na razini doslovno na svakoj stepenici te skrbi koja bi trebala i koju plaćamo da se brine o onima koji su najslabiji i pogotovo onima koji su zlostavljani, ali voljela bi još jednom podcrtati nešto što sam rekla i uvodno, ne samo oni, ne samo ta imaginarna država, nego i mi, koliko puta okrećemo glavu od dječjeg plaća i od urlanja u susjednim stanovima. Ovdje je baka upozorila, koliko smo svi uspjeli vidjeti. Mislim, nemojmo zaboraviti da je neko rekao da je to dijete bilo cijepljeno. Pa gdje je doktorica? Pa ako nije mogla socijalna radnica, kako tvrdi, skinuti dijete pa vidjeti eventualno nekakve stare ozljede, vidjeti taj svrab, vidjeti da se dijete nešto možda i samo radi, možda ona imala neku bolest za koju mi ne znamo zbog koje je bila takva. Pa mislim, dječji plać je nešto najiritantnije zapravo za majku, pogotovo ovo što kaže Dragana, za tako mladu majku koja ima 4 djece, ali doktorica, liječnica, gdje je njezina odgovornost u tom cijelom lancu? Pa zar ona nije mogla reći, ljudi, ovo vam dijete ima stare ozljede? Pa ako su ih primijetili liječnici u Novoj Gradišci, kako nije primijetila ta liječnica kod koje je dijete bilo na cijepljenu? Mislim, to cijeli sustav je zakazao. Bojim se izgovoriti onaj što se zapravo ovih dana provlači, da je to zapravo dijete koje ima djelomično, dakle, iz romske obitelji i ne želim priznati da bi netko u ovoj državi napravio takvu diskriminaciju i takvu segregaciju. Evo, Ana, to je, dakle, to pitanje mi je na ustima već danima i zapravo jako je teško izvještavati o ovakvim slučajevima, jer postoji niz pravila i s razlogom kako izvještavati, a da dodatno ne traumatiziraš dijete, stvaraš stigmu, ali to je zaista jedno od bitnih pitanja. Bi li postupak Centra za socijalnu skrb i drugih institucija bio drukčiji da nije riječ o djetetu koje je iz romske obitelji? Mogu ja tu komentirati, ako ne postavimo ovo pitanje ovako jasno i otvoreno i ne tražimo odgovor na njega, moglo bi se ponoviti. Tako da segregaciju i različit tretman ljudi koji su po nečem pripadnici nekih manjinskih skupina ili siromašnijih slojeva rješavamo tako što postavljamo pitanje, ne tako što ga ne postavljamo. Da, apsolutno se slažem, ali velim, ono, uvijek u ovakvim slučajima pokušavamo davati što manje osobnih podataka kako dijete kasnije ne bi bilo prepoznato pa ponovno stigmatizirano, ali mislim da je to jedno od ključnih pitanja kojim se također ova država treba baviti. Hvala vam puno, vidjet ćemo kakav će biti, dakle, uskoro u utorak bi se trebao znati nalazi stručnog nadzora, je li pogriješila socijalna radnica, ali ništa mi nećemo napraviti ako to ostane samo na tome i ako se to i dalje
dalje bude tretiralo kao pojedinačni slučaj. Naša sljedeća tema je još jedan za život presudan sustav koji je u ogromnim problemima, to je sustav zdravstva. Vlade i veledrogerije se nisu dogovorile, nisu pronašli model za podmirenje dugova za lijekove koji su eto ponovo na 6,5 milijarda kuna. Sve više ravnatelja bolnica javno progovara o činjenici da im nedostaje lijekova za pacijente. Pogledat ćemo prilog. Iz skladišta nekih veledrogerija od početka tjedna lijekovi više ne idu prema bolnicama. U splitskom KBC-u kao da se nadaju uskrsnom čudu. Očekujem da će nakon blagdana situacija biti riješena i bolja. Koliko vi imate još lijekova? Za koliko dana, tjedana? To je to, jel? Do uskrsa je to, i to je to. Ma, ja mislim da ćemo mi imati dovoljno dok se ovo ne razriješi, da ne moramo ništa brinuti. No kako inače, a nekad su blagdani stvari u Hrvatskoj idu sporo. U zagrebačkom KBC-u Sestara Milosrdnica imaju plan već za ponedjeljak. Mi sada već vidimo za sljedeći tjedan neke pacijente za koje nismo dobili terapiju, koje sad pričekat ćemo još nekoliko dana, međutim ukoliko to bude tako slučaj, u ponedjeljak već ćemo morati neke pacijente obavijestiti da ne dolaze na terapiju. Ni u Pulskoj općoj bolnici ne dobivaju što su dobivali, ali nestašice nema. Da smo mogli i pacijentima koji kroz dnevnu bolnicu uzimaju terapiju, a i oni koji se bolnički liječe, možemo ih liječiti sa onim lijekovima koji su im bitni. Zagrebačka dječja bolnica ima zaliha za 2 tjedna. Međutim, siguran sam i imam informacije da je došlo do dogovora i da ćemo uspjeti riješiti i premostiti taj problem. I naravno, ono što je meni kao ravnatelju bitno, da niti jedno dijete u ovoj bolnici neće ostati bez potrebnog lijeka, odnosno terapije. Ali dogovora još nema, unatoč nadanjima svih ravnatelja. Baš kao i veledrogerija, iz kojih i dalje traže barem 3 od 6,5 milijardi kuna dugova i dinamiku isplate ostatka. Neslužbeno još su odlučniji nakon izjava premijera Plenkovića. Činjenica jest da je on u svojim mandatima dosta gorkih popio, sve loše što se moglo dogoditi bez njegove ili njihove objektivne krivnje se dogodilo i to su rješavali, morat će riješiti ovi, takva im je očito sudbina. Apsolutno će morat pacta sunt servanda, ugovoreno, izvršeno, nema tu pogovora, u biti će to platiti hrvatski građani. Problem s onkološkim pacijentima ministar rješava kratkoročno. A rješenje je direktno plaćanje potrebnih lijekova onkološkim pacijentima kako bi se omogućilo nesmetano dobivanje terapije takozvanom cesijom. Za dugoročnije rješenje na sastanak s veledrogerijama utorak vodi i ministra financija, ali zna da će trebati više od toga. I potpuno je jasno da su reforme nužne, međutim za njih je potrebna i volja, i želja, i vrijeme. I volju imamo, i želju imamo, a vremena nam polako nedostaje, stoga ćemo apsolutno ubrzati sve ove procese. I dok jedni u oporbi kažu da ministar zbog toga treba otići. Ministar Beroš treba dati ostavku, jednostavno on niti kontrolira stvari u zdravstvu, niti radi reforme. Drugi veći problem vide u potpredsjedniku Vlade. Ministar je već dugi niz godina na čelu tog ministarstva, ne samo u mandatu Andreja Plenkovića, već i u onom prethodnom mandatu Oreškovića. I ništa se nije poduzelo, ništa se nije napravilo, a vidjeli su se da se stvari strmoglavljuju. Novi krug razgovora je utorak u 10.30. Beroš i Marić oči u oči s veledrogerijama. Nije loše, jer do prije samo nekoliko dana, prema priči direktora koji traže svoj novac, ministar zdravstva nije podizao ni telefonsku slušalicu. Igor Bobić, N1 Zagreb. Dragana, evo vidjeli smo dakle priču do danas, ovaj priča nekoliko dana stara, do danas nije došlo do dogovora. Ministarstvo zapravo i ravnatelji pojedinih bolnica demantiraju da je to sad ogroman problem, tvrde da još neko vrijeme imaju zalihe. Međutim, po tebi, kako je uopće moguće da neko nekome duguje 6,5 milijardi kuna i da veledrogerije i pristaju na to? Pa veledrogerije pristaju na dug zbog toga što je to veliki posao. Oni žive od toga što opskrbljuju hrvatske bolnice lijekovima. I one su zapravo na neki način one se zadužuju da bi platile lijekove dobavljačima i prenijele lijekove u hrvatski sustav i omogućile državnom proračunu da stalno bude u dugu. Jednom kad ste kreirali dug, onda se taj dug
zapravo stalno održava na neki način i povremeno eskalira. Dospjeli dug je nekakvih 3,7 milijardi, a ukupni dug koji još nije kompletno dospio je oko 6,5 milijardi. To je ta rasprava oko toga je li više ili manje. Međutim, kako je državni proračun trenutačno u minusu, ukupna šteta korona krize na državni proračun je, kako je rekao ministar Marić, 32 milijarde kuna. Konkretno 19 milijardi kuna je izašlo iz proračuna prema poduzetnicima i građanima u obliku pomoći za premoštavanje krize koju imamo i onda negdje se mora vidjeti da fali. Uh-huh. I kome je najlakše dugovati? Najlakše je dugovati veledrogerijama za lijekove. Zašto? Zato što ćemo reći oni će to pokriti jer imaju dobru mogućnost zaduživanja. Dakle, ne možemo ne isplatiti vlasnicima kafića potporu za ove proteklih mjesec dana, ali veledrogerijama, dakle onaj ko najviše ima, njemu možemo ne platiti. I s njima možemo pregovarati i narod će uvijek biti osjetljiv na lijekove. Odnosno, zli dečki će biti ovi koji su obustavili isporuku lijekova bolnicama, a ne vlada koja nije platila dugove. S druge strane, zašto oni sad blokiraju i zašto se tako junače? Zbog toga što su vidjeli da će ostati kratkih rukava s obzirom da su potrebe u društvu za novcem puno veće nego što novca ima, uključujući i sav novac koji će doći iz Europske unije. Tako da se oni sad jednostavno moraju priprijetiti ako ne žele doći u situaciju da svoje kompanije opterete sa ogromnim kreditima, jer te lijekove dobavljačima lijekova treba platiti farmaceutskoj industriji. Da, vrlo zanimljiv odgovor ovih dana premijera koji kaže, ma, oni imaju novaca, preživjet će, nešto ćemo im platiti, nešto nećemo. Kakva je to poruka, Ana? Mislim, to se dakle uklapa s ovim što je zapravo Dragana rekla, ali to je dakle potpuno strašno. Ja doista ne vidim kako si je premijer dopustio izgovoriti takvu rečenicu, bez obzira što razgovaramo dakle o moćnim kompanijama, ali taj dug doista je kroničan. Ljudi će doista ostati bez lijekova. Dakle, onog trenutka kad netko možda umre ili mu se zdravstveno stanje pogorša zato što mu bolnica nije uspjela osigurati lijek ili tog lijeka više nije bilo nigdje na tržištu, ja mislim da onda će gospodin Plenković morati debelo povući ovu svoju izjavu. Doista ne vidim dva mjeseca prije izbora kako se upustio u takvu avanturu, da li mu je to izletilo. Inače, vrlo dobro važe sve što kaže, da li je sada doista nervozan jer je doista taj dug ogroman i doista je problem velik, ne samo u zdravstvu što se tiče lijekova. Zdravstvo je opterećeno, ono što ja u svom sektoru vidim, ogromnim financijskim sredstvima koja se moraju isplaćivati zbog sudskih postupaka za dugove koje imaju prema liječnicima, jer im se godinama krivo obračunavaju dodaci. To su ponovno milijunski iznosi koji ravnatelje, koji znamo da su svi skupa samo liječnici, jel, a nikad nisu pravi menadžeri koji bi se uhvatili u koštac sa financijskom stabilnošću svojih institucija, mislim da ih dodatno opterećuju. To su doista milijunski iznosi koji se gomilaju, još pogotovo što se zna da neki sudovi samo donose, čula sam dakle potpuno bezveze i neosnovano, odbijaju presude, vraćaju ih nižim sudovima, pa se onda ponovno gomilaju kamate i sudski troškovi, e pa onda to, zato što su u nekakvoj sprezi sa ravnateljima bolnica, i mislim da to će jednog dana puknuti, a počelo je pucati u najgorem trenutku i ekonomskom i što se tiče pandemije. Dragana, definitivno puca prema vrlo provjerenim izvorima, vrlo često i javno, pa ali još više u ofu, kako mi to kažemo u novinarskom žargonu, upozoravaju i ravnatelji bolnica, ali i pacijenti, da ne samo da nema skupih lijekova za onkološke pacijente, u nekim bolnicama nema antibiotika koji su zapravo osnovna stvar koju moraš imati u nekoj bolnici. Sustav dakle definitivno već puca i to nije novost, to je taj dug je kronična boljka hrvatskog zdravstva. Što je potrebno? Jesi li ikad čula za vrijeme svih ovih ministara koji se mijenjaju na toj poziciji neku
suvislu ideju kako taj dug riješiti. Meni se čini da niko od njih nema tu ideju. Sjećam se dobro kad je Milan Kujundžić postao ministar, njegova prva izjava na pitanje kako ćete riješiti taj dug je rekao da uopće nema ambiciju taj dug riješiti, da se taj dug riješiti ne može. Pa prvo, zdravstvu treba dati ono što zdravstvu po zakonu pripada. I to je naš stalni problem protočnog bojlera. Jako puno novca država ubere na trošarine od alkohola, cigareta, kave i ostalih kategorija proizvoda koje su svrstane među one koje štete zdravlju, pa onda ubiremo porez da bi financirali zdravstvo. Zdravstvo ponekad vidi poneku milijardu iz tih 5-6 milijardi kuna koje se na taj način uberu. Kada bi zdravstvo dobilo sav novac koji nominalno zdravstvu pripada, problem zdravstva bi bio puno manji. Dakle, prvo, dajmo sustavu ono što sustavu pripada. Drugo, prestanemo krasti iz sustava, to ja uvijek ponavljam, jer ovaj sukob sad između vlasti, veledrogerija i bolnica i dugova dovešće do rasta korupcije. Jer čim nečega nema i čim vam kažu pitanje je tko će dobiti, jasno je da su se telefoni na svim razinama užarili, kao što su se telefoni užarili u siječnju za prve doze Pfizera, tako će se i sada užariti za moju dozu lijekova. Antibiotici su najjeftiniji lijekovi koji postoje danas na tržištu, tako da je civilizacijski porazno da ih nemamo. I treća stvar je zapošljavanje i to će svaki ministar reći, pa rekao je i Beroš nedavno, da imamo, kako je rekao, 220.000 više zaposlenih u sustavu. Tada ni zdravstvo ne bi imalo problema, ali tada ne bi općenito imali sve ove probleme koje sada imamo. Međutim, postavlja se pitanje zaposlenih gdje? Definitivno ne zaposlenih u ministarstvima, lokalnoj samoupravi i sustavima koji dobivaju novac iz državnog proračuna, jer ako ćete nekome dati, nekome morate uzeti. I sad ako mi želimo platiti dugove u zdravstvu, a nemamo 220.000 zaposlenih više u realnom sektoru, ne želimo dati zdravstvu ono što zdravstvu pripada po zakonu, jer to moramo trošiti na neke druge stavke, onda je pitanje odakle ćemo uzeti da bi zdravstvu dali. Mislim da se trenutačno veledrogerije bore da se neki dio avansnih milijardi koje će leći u hrvatski proračun iz EU za pomoć u ovoj krizi interventno preusmjeri prema njima, pa da se onda poslije nadoknađuje iz nekih drugih sredstava, jer se sve to u proračunu može. Da. Ana, za kraj ove rasprave samo još pitanje. Svaki ministar pa onda i premijer govore i to da je važno malo razmisliti o rashodovnoj strani. Je li to veliki dio problema? Činjenica da je taj naš sustav, osim toga što nas nema dovoljno da ga punimo na kvalitetnoj razini, da je jednostavno vrlo rastrošan, da tu curi na sve strane, da imamo previše bolnica. Može li se to skresati? A zadržati kvalitetu rasprave? Pa ja vjerujem uvijek da može. Kvalitetu usluge, oprosti. Da, znači, ja uvijek vjerujem da može. Dakle, ono što je Dragana rekla, mi ne vidimo što se dogodilo svih ovih godina, što se uopće pomaknulo. Znači, Klečeva bolnica je dalje u centru Zagreba bez parkinga. Najavljuju se projekti. Znači, svaki novi ministar, svaki novi nekakav kandidat u lokalnoj samoupravi najavljuje. Ono što čujem da u nekakvim bolničkim sobama koje nisu ove isključivo medicinske sjedi po 5-6 ljudi koji se gledaju. Dakle, sustav je definitivno krivo postavljen i mislim da bi jedna dobra reorganizacija, koju ja opet ne vidim ko će provesti, definitivno napravila i uštedu, odnosno definitivno bi se taj novac onda bolje trošio i bolje raspoređivao. Ovi sad 6,5 milijardi, velim, nisam stručnjak iz tog područja, ali da li će se to moći pretočiti iz novca koji će stići iz EU, to je isto veliko pitanje ako znamo da taj novac, dakle, vrlo, vrlo ciljano dolazi i uplaćuje se vrlo ciljano i da uvijek moramo paziti kako se troši novac iz Europe. Jel? Drage kolegice, puno vam hvala što ste danas nam usrsno jutro bili gošće Točke na tjedan. U Točke na tjedan pozdravljam Dragana Markovinu, povjesničara, publicista, kolumnista. Dobar dan, dobrodošli na Skype vezi u Mostaru. Hvala vam na pozivu, dobar dan.
Evo, prije godinu dana kad smo razgovarali isto ovako nekako putem ovih tehnoloških pomagala, među svim našim sugovornicima vi ste nekako bili najpesimističniji kad je bilo riječ o perspektivama te pandemije koja je tada bila na svojim početcima. Je li se doista sada s ovom godinom odmaka i godinom iskustva po vama svijet pretvorio u to jedno distopijsko mjesto kako ste očekivali? Pa ovako, i da i ne, naravno sad glupo je da dajem takav odgovor, ali probat ću vas dožiti. Ono što mene tada užasnulo i što sam, koliko se sjećam, govorio, bila da se to izvanredno stanje ne pretvori u trajno. I bojao sam se da to ne ostavi, prije svega da ljudi koji upravljaju društvima i državama, da im se ne svidi taj način funkcioniranja društva, a drugo sam se bojao da se ljudi u strahu zaista ne zatvore jedni prema drugima na neke duže staze. A sve zato jer sam znao da to ne može trajati tjedan, dva, mjesec koliko su nas eventualno prebrivali tada ljudi, nego da je to na vrlo neodređeno vrijeme što se sad pokazalo. Dakle, s te strane sam bio u pravu, ali isto tako, zanemarajući sad ove ljude koji negiraju postojanje virusa ili ne znam, prave se ludi kraj zdravih očiju, dakle, pustimo sad njih po strani. Ono što me negdje ohrabrilo nakon nekog vremena je činjenica da strah kod ljudi ipak nije prevladao i da pokazala je to i prošla turistička sezona, pokazuje i sada bilo kakva situacija kada se malo više otvori društvo, da se ljudi vrlo brzo vratili putovanjima i potrebi sa kulturnim sadržajima i svim skupa, tako da se ipak svijet, odnosno društva, neće tako lako promijeniti. To će biti to. Da, očito je da ljudi imaju tu veliku želju za onim što bi mogli nazvati staro normalno, pa u svakoj ovoj pauzi koju smo imali u pandemiji krenu ponovno i ta druženja i ta potreba i za koncertima i za kulturnim događanjima i za svim onim sadržajima koji nam bivaju uskraćeni kada pandemija uzleti. Evo, ja predlažem da ipak sad poslušamo što ste i kako ste promišljali prije godinu dana, pa ćemo nastaviti razgovor. Pa evo, kad govorimo o potencijalnom svijetu nakon što ova epidemija prođe, ja sam prilično zabrinut za to kako će on izgledati. Evo, ajde da krenemo od nečega, dvije stvari koje mislim da bi mogle se dobro izroditi iz toga. Jedna je što će vrlo vjerovatno prevladati sada svijest o potrebi za većim ulaganjima u javno zdravstvo, koje su potpuno, ta svijest je zapravo iščezla posljednjih godina iz zapadnih zemalja, pa i tako i iz Hrvatske. I u mnogome smo išli na poluprivatizaciju zdravstva već duže vrijeme. Tako da evo, to recimo, vjerujem da će možda jedina dobra stvar biti to sigurno. Druga potencijalna dobra stvar koja bi mogla iz ovoga izaći je ovo što se sada dogodilo vezano uz proizvodnju u Kini raznih sirovina, industrijskih proizvoda, ili ne samo u Kini, nego u dalekoj Aziji prilike. Možda se dogodi povratak nekakve barem strateške industrije u Europu na način da te zemlje ili sam dogodak sebi ili Europska unija bude barem relativno samoodrživa u ovako velikim kriznim momentima. Ali to nije samo bitno zbog samoodrživosti ako se dogodi nekakva ovakva globalna kriza, nego je po meni bitno i zbog naprosto politike zapošljavanja ljudi. Događa se jednostavno jedna vrsta histerije s jedne strane i pored te histerije događa se povratak autoritarizma, ako ne i totalitarizma, barem po mom sudu. Sad će se naravno značajna količina ljudi na ovo ili namrštiti ili nasmijati, kako i neće biti drago čuti da neko nešto ovog tipa govori, s obzirom da se boje za zdravlje i sve ovo što se događa, ali jednostavno odredbe koje smo sada dobili u posljednje vrijeme, zatvaranje država, prije svega unutar sebe, zatvaranje gradova, lokalne karantene, izvođenje vojske na ulice, stavljanje šiljaka, policije i tako dalje, to je jedna vrsta zahtjeva da se prisluškuje mobitel, odnosno prati mobitel ljudi. To je jedna vrsta apsolutno totalitarnog refleksa koji kreće od potpuno pogrešnih premisa. Dakle, vlasti se jednako i u Sloveniji, jednako i u Hrvatskoj, i u Bosni i Hercegovini, i u Srbiji ponašaju prema vlastitim građanima kao da su oni njihovi neprijatelji.
Dakle, i prebacuju na njih teret odgovornosti za eventualnu, ne znam, kolaps zdravstvenog sustava. Pričemu je to potpuno apsurdno. Dakle, građani cijeli život, čak i da su zaposleni ili da su na određeno vrijeme, što god da su ikad privredili unutar društva, su plaćivali novce u zdravstveni fond. Dakle, kako oni mogu biti krivi za kolaps tog sustava? Jer ovo je užasavajući klaustrofobični moment koji traje sada tek tjedan dana, a očito će trajati barem još 2-3 tjedna u najboljem slučaju, unatoč suvremenim tehnološkim inovacijama koje omogućavaju nekakvu komunikaciju, pa evo i ovu koju mi upravo sada vodimo preko Skype-a, naprosto moraju staviti u pitanje ili želimo živjeti u takvom svijetu. Ja duboko vjerujem da je međuljudski odnos mora biti i vizualan i morate osjetiti čovjeka i morate s njim moći razgovarati. Na kraju krajeva, ako bavite se nekim sportom, rekreacijom, i morate biti u kontaktu s ljudima. Vrlo sam, iako sam ja također i non stop online i na društvenim mrežama, ali sam vrlo zabrinut takvom vizijom budućnosti. Činilo nam se možda nerealnim kada su snimali Blade Runnera, koji je evo sad skoro 40 godina, da ćemo živjeti u nekakvoj takvoj vrsti svijeta, ali ako to ide k tome i ako ćemo mi zaista biti izolirani pojedinci koji ćemo živjeti online sa minimalnim kontaktima među ljudima, ja doista ne vidim nekog velikog smisla da se taj svijet spašava. Možda sad stvarno zvuči grozno, ali niti vidim smisla da se živi u svijetu u kojem je čovjek sveden na životinju koja treba samo preživjeti i nema kulturne potrebe, duhovne potrebe, kako god želite. Ako to ide k tome, a nije isključeno da će ići, jer se naravno na taj način puno lakše i kontrolira društvo i sve skupa, vrlo sam zabrinut na to kako će svijet u budući izgledati, posebno sa ovim svim tendencijama o kojima smo govorili. Evo, iz ovog malog isječka je zapravo vidljivo da je ono što vas je najviše plašilo prije godinu dana bilo to da će se zapravo ljudske slobode suzbiti u većoj mjeri nego što je to nužno za sprječavanje pandemije i da će do izražaja doći neke diktatorske tendencije. Je li se to po vama realiziralo? Pa, kao što sam rekao malo prije, to se na svu sreću nije dogodilo u potpunosti, niti se to može dogoditi jer ipak ljudi su socijalna bića i žele živjeti u društvu i žele imati i putovati, žele i konzumirati kulturne sadržaje. Dakle, prevelika je ukorijenjenost nekih navika i potreba psiholoških i socijalnih kod ljudi da se to može dogoditi. Međutim, ono što se može dogoditi je, evo, ja sam došao prekjučer u Bosnu i Hercegovinu, još sam imao snimanje svoje emisije u Sarajevu. Dakle, imate policijski sat, još uvijek ponovno uveden, maske na otvorenom. Dakle, to su stvarno iracionalne stvari. Nije sad stvar da itko negira virus, niti da ja smatram da treba ići u zatvorene prostore, u gužvu i takve stvari. Dakle, svjesni smo svi što se događa. U Sarajevu strašno veliki broj ljudi umire, sve mlađih. Ali policijski sat ne znači, mislim, to nema nikakvog smisla. Dakle, ako ste onako sve zatvorili, to što će ljudi šetati sve po ulicama ili će imati potrebu za zrakom izlaziti, to je, ne možete to sprečavati. Ista stvar vrijedi za nošenje maski na otvorenom, na širokoj ulici. Dakle, to su stvari koje ja mislim da po inerciji se uvode zato što je negdje neko nekad uveo, a suštinski nemaju smisla. Mislim da zaista sve mjere moraju imati logičko utemeljenje i ako ima logičko utemeljenje, da je puno veća vjerojatnost da će ih ljudi poštovati. Ako ljudi ne poštuju mjere, one nemaju nikakvog smisla, pa je da su najstrože uvedene ako se ne provode. To je vrlo jasno. Ono o čemu smo još tada raspravljali jeste bilo pitanje hoće li zatvaranje granica koje je tada bilo na snazi, a i sada te granice nisu do kraja otvorene. Hoće li zapravo dovesti do toga da se nekako uspori i suzbije globalizacija, da se svi ponovo okrenemo svojim nacionalnim interesima isključivo u male grupacije, u male forme. Po vama što se dogodilo tu na tom planu? Jesu li se zapravo ove neke međunarodne organizacije, pa i Evropska unija, pokazale neuspješne u nošenju s pandemijom? Pa gledajte, to je vrlo zanimljiva stvar. Ono što sam rekao u prvom odgovoru, čim se otvorilo prošle godine, već smo dobro zarazili u ljeto, od jedan put su opet turisti došli. Naravno, ne u onom broju,
iz nekih zemalja poput Sjedinjenih Država ili Britanije nisu uopće praktično dolazili, ali su ljudi počeli ponovno putovati. Dakle, to je jedna stvar. Druga, što se tiče nacionalizma, kako ga sad kažu, nacionalizma cjepiva ili kako god želite, on se iskazao čak i unutar sustava kao što je Europska unija, koja je nominalno pokušala, i evo i sada s ovom novom raspodjelom pokušava održati tu nekakvu ideju opće solidarnosti unutar sebe, ali zasigurno mnogi građani, pa i Hrvatski, a posebno recimo Bosne i Hercegovine, se zavišću gledaju u susjednu Srbiju, koja je nabavila ogromnu količinu cjepiva, naravno još uvijek nedovoljno da procijepi sve svoje stanovništvo, ali sad je to problem želje ljudi da se cijepe. Dakle, cijepili su broj ljudi koji se želio cijepiti momentalno. Prošli vikend je 25 do 30 tisuća ljudi iz Bosne i Hercegovine, najviše, ali iz Hrvatske, Makedonije i Crne Gore, išlo u Beograd da bi se cijepilo. Dakle, vi imate jednu vrlo čudnu situaciju u kojoj Unija koja je nominalno pokazala solidarnost, koju bi sve, po meni, svi ljudi trebali zagovarati na svim poljima, očito u početnoj fazi nije uspjela napraviti jednaku procijepljenost kao države koje su iskazivale tu vrstu nacionalizma, kao Britanija, kao Sjedinjene Američke Države, kao Izrael i tako dalje. Međutim, ono što se očito sad susrećemo i što očito mnogi ne žele čuti, a sve je vidljivije sa ovim sojevima virusa, da ako se ne procijepi cijela populacija zemlje, bit će vrlo upitno hoćemo li moći zaustaviti pandemiju kako treba, ili ćemo li u nekom kratkoročnom ili čak srednjoročnom periodu zaustaviti. Ovo što se sad događa, da će se cijepiti vrlo brzo ljudi iz bogatijih zemalja, a ostaće necijepljena ogromna većina svjetske populacije, to ne obećava dobar razvoj situacije. Ono što je još bilo zanimljivo kad smo razgovarali, tada ste govorili da su moguća i da vidite neka dva dobra pozitivna efekta koja bi ta kriza, ovakva pandemijska kriza, mogla imati. Jedan je zapravo da bi mogla profitirati tržišta rada u Europi ili u ovom razvijenom dijelu svijeta, zbog toga što se na Daleki Istok, u Kinu, više neće seliti poslovi. I drugi je činjenica da bi mogle do značaja i do važnosti doći javna zdravstva i da bi ona mogla doživjeti puno veća ulaganja zbog spoznaje koliko su značajna u ovakvim situacijama. Je li se to po vama dogodilo ovih godinu dana? Pa ja mislim da će se, to je ocjena pri kojoj potpuno stojim još uvijek. Dakle, evidentno je, meni je sad zapravo i smiješno i tužno gledati ove pokušaje da se sada aktualizira priča o Imunološkom zavodu u Zagrebu. Ja mislim da se nije uopće smjela doći u situaciju da on bude ugašen. Kao što mislim da Pliva nije smjela prestati imati patent nad Sumamedom i slične stvari. Dakle, za neke stvari je sada kasno, konkretno u Hrvatskoj, ali nije kasno da se krene od nule s nečim takvim da se bar neka osnovna proizvodnja vrati na europski prostor. Dakle, vi ste imali situaciju, ne znam, da nije bilo kvasa, što ja znam, u Srbiji, da mi nismo imali sve maske. Dakle, te vrlo jednostavne stvari koje se mogu proizvoditi u svakoj zemlji, koje inače služe u svakodnevnoj upotrebi mimo ove pandemije, se jednostavno nema logike da se ne proizvode tu. Zaista nema logike. Mislim da će se to dogoditi, da se to već počelo događati, jer jednostavno ovo je veliko upozorenje. Što se tiče ulaganja u javno zdravstvo, bez obzira na ovaj nacionalizam oko raspodjele cjepiva koje smo govorili malo prije, siguran sam da će privatizacija zdravstva na način na koji je krenula, možda i po američkom modelu i nesvjesno u zapadnom svijetu, jednostavno biti zaustavljena. Jer ako će nešto ljudi željeti masovno, a onda će željeti imati kvalitetno javno zdravstvo koje će ih u buduće sačuvati od ovakvog vrste zaustavljanja života i svijeta. Tako da mislim da te dvije stvari koje sam rekao stoje. Ono što je meni drago jeste da ste danas nakon godinu dana puno, puno optimističniji nego li je to bilo prije godinu dana na početku pandemije. Sjećam se tada da mi je jedna kolegica koja je pogledala naš razgovor rekla ovo ne zvuči baš dobro. Evo, kao što sam rekla i nekim drugim mojim sugovornicima, nadam se da za godinu dana nećemo i dalje razgovarati o pandemiji, da su perspektive sada da ćemo pošast pobijediti u nekom kraćem roku od toga. Hvala vam puno na gostovanju u Točki na tjedan. Hvala vam na poziv.
U studiju Točke na tjedan pozdravljam Tomasa Bauera, poduzetnika, jednog od onih naših sugovornika s kojima smo prije godinu dana na početku ove pandemije nekako gatali što nas to sve očekuje. Moram reći da si tada bio najoptimističniji od svih naših sugovornika. Bio si uvjeren da će ova velika kriza zapravo pokrenuti svijet u nekom dobrom pravcu. Ostaješ li kod toga? Pa mislim da sam bio dosta optimističan, ali realan, mislim da sam dobar dio stvari pogodio. Nisam se vodio nekim crnim slutnjama. Pozdrav gledateljima i vama, naravno. Nisam se vodio nekim crnim slutnjama, po prirodi sam takav. Ali mislim da, evo, pa sam činjenica da smo svi preživjeli ovih godinu dana, kad gledate sa tijem retrospektivno, ono, i to bi bilo, bila vijest kako je sve krenulo. Ja nisam neko ko naravno minimizira opasnost od korone i ko negira loše posljedice, ali generalno ako gledamo šire, društveno, politički, ekonomski, mislim da su moje prognoze bile prilično precizne. Evo sad ćemo vidjeti, evo, ajde, odmah ćemo se podsjetiti, otprilike sam napravila neki kratki sažetak onoga što ste govorili, pa ćemo se podsjetiti da vidimo kako je to bilo prije godinu dana. Smjer kojim će svijet krenuti nakon ovoga je generalno dobar. Ja sam po prirodi optimist i smatram da je nužno, ali da će se to i dogoditi, da svijet iz ovog povuče pouke. Tako da smo dobili priliku i na primjeru potresa i na primjeru pandemije, dvije katastrofe, da se opametimo i da počnemo graditi bolje, čuvati naše zgrade bolje, ili u slučaju pandemije da se razrade vrlo jasne procedure u slučaju ovakvih događaja. Definitivno na prvu loptu rekli bismo da je globalizacija gotova. Ja se s tim ne slažem. Hoće li moje osobno mišljenje i želja prevladati, ne znam, ali mislim da globalizacija nije ni na koji način kriva za ovo. Podsjetimo, španjolska groznica, španjolska gripa je zavladala u vrijeme kada komercijalnih letova nije bilo i proširila se vrlo brzo po cijelom svijetu, čak u više valova je poubijala milijone, desetine milijona ljudi. Tako da sama globalizacija u tom geografskom smislu, u transportnom smislu, to nije nikakav uzrok. Postavlja se pitanje zašto te institucije koje mi plaćamo nisu bile svjesne globalizacije, zašto nisu na vrijeme uvele karantene. Dakle, karantena je jedan koncept star stoljećima. Dubrovačka republika ga je najnormalnije provodila. Jednostavno, ako je na određenom teritoriju zaraza, ljude s tog teritorija tretiraš drugačije. To nije nikakav rasizam, to nije nikakav nacionalizam, niti diskriminacija, nego zdravorazumski, zdravorazumski postupak. Opet se vraćamo na prvo pitanje, ti neki postupci će sad postati mnogo jasniji, mnogo opravdaniji i možda će nas to spasiti u vrijeme neke teže pandemije. Definitivno smo kao čovječanstvo naučili neke stvari, ako se ovome ne nazire kraj, ko zna gdje se to može otići. Nadamo se neće virus mutirati u neku lošiju verziju ili nešto slično, ali kažem, govorim o situaciji kako je sada. Ono što će se svakako dogoditi, ja se nadam, je diversifikacija prihoda. Ljudi neće imati 5 apartmana i misli da će moći živjeti od toga. U Austriji mnogo, pa čak i postarih ljudi koji imaju apartmane turističke, uz to imaju i krave. Kod nas baš nisam vidio ono na moru, u primorju, u Dalmaciji, Istri, da ljudi i dalje drže stoku uz to što imaju 5 apartmana. Dakle, ljudi su orijentirani isključivo na turizam i sad će ih ova godina puno gore pogoditi nego da uz to imaju neki drugi izvor prihoda. Što se tiče ovog ekonomskog aspekta krize koji je katastrofalan, procjene su da će u Hrvatskoj, ako se nešto drastično ne promijeni, ako zadržimo ove sadašnje mjere koje su, pa rekao bih, komične, da će doći do 700.000 otkaza do 2021. u realnom sektoru. Naravno, javni sektor se vjerojatno neće dirati ni kao ni tijekom prošle krize. EU sada najavljuje, možda se to ipak iskupi u tom ekonomskom aspektu, da će upumpati silan novac u razne ekonomije. U Americi se to uvelike čini, u Švicarskoj se to čini primjerice kroz beskamatne kredite tvrtkama, dok je u EU se vjerojatno očekivalo nešto od nacionalnih politika koje su opet bile vrlo raznorodne. Svaka država je
radila po svome. Tako da je sad pitanje hoće li EU tu ipak malo se iskupiti. Ja mislim da će ljudska prava u državama koje su sada neslobodne, ljudska prava će biti još manje cijenjena i poštivana, a u državama koje su slobodne, one će postati još slobodnije. Dakle, imamo dva različita procesa koji će se paralelno odvijati. Pitanje je hoće li se ljudi nakon ovoga biti više povezani i okrenuti osobnim kontaktima. Pa ja bih rekao da ili budućnost digitalizacije. Mislim, i sama činjenica da ja vama dajem intervju ovim putem govori gdje je budućnost. Drago mi je evo da je budućnost, bar u ovom trenutku, da možemo ovako razgovarati. Je li se zapravo stvarila ona suština ove poruke koju ste tada davali, da će ta kriza utjecati i na pojedince i globalno na ekonomiju, da traži nove načine i da se pokrene prema boljemu, prema kvalitetnijem? Pa da, neke stvari naravno sam pogodio. Primjerice, mnogi su tada predviđali da će svijet krenuti u nekakve diktature, u eroziju ljudskih prava. Mislim da se to mahom nije dogodilo. Kao što sam i tada rekao, zemlje u kojima već postoje problemi s ljudskim pravima, polutotalitarne, totalitarne, autoritarne, jesu krenuli u tom smjeru. Primjerice, ne znam, Rusija i Kina, ali imamo i primjer susjedne Srbije gdje zapravo režim koristi cjepiva da bi izvozio svoju ideologiju i zapravo za unutarnju političku, zbog unutarnje politike se pokazuje kako su oni sposobni i kako znaju. Dok primjerice nije u Rusiji i Kini nije ni dovoljno ljudi cijepljeno njihovih građana, ali oni svejedno na taj način izvoze, nekako reklamiraju svoj režim. Kažem, i postoji taj primjer sa Srbijom koji u Makedoniji, u Bosni i Hercegovini donirao cjepivo, ne bi li Vučić pokazao svoju snagu i svoju, kažem, to je primarno zbog unutarnje politike. Ali definitivno, ne znam, imamo primjer Burme gdje je bio vojni udar, ne može se reći da je na globalnoj razini došlo do nekih strašnih promjena u tom smislu da su zavladali nekakvi orvelijanski režim i da ljudska prava više ne postoje. Ono što je definitivno pokazalo se, ono što je najpopularnije, kako bi rekao, nešto što smo izvukli iz ovoga nekakve zaključke, da je znanost i znanstvena zajednica su došli u fokus. Dakle, sad vi imate ono javne prepirke raznih znanstvenika koji jedni zagovaraju strože mjere, jedni manje stroge i dolaze do tih sukoba, a bez obzira što god mi mislili o tome, definitivno kad gledamo, znanost je ta koja je pokazala da ima čitav iz mana i znanost je puno toga, da kažemo ono, uličnim rječnikom fulala, ali isto tako kroz cjepiva smo postali svjesni da znanost je jedina ta koja može dati rješenje ovog problema. Da, praktički u manju godinu dana smo dobili cjepivo. Pa da, ono, mislim, navodno je Moderna imala cjepivo unutar 24 sata, ali naravno to je tek početni stadij, onda mora to proći tri faze i vi ne možete bez tih testova na ljudima, govorimo o desetinama tisuća ljudi u trećoj fazi, ne možete dati ljudima da koriste cjepivo. A rekao bih da na primjer u EU naravno nisu zakazali farmaceuti, nego je birokracija zakazala. Upravo sam to je bilo jedno od pitanja i tada ste bili vrlo kritični zapravo prema načinu na koji se i Europska unija, a i onda i nacionalne države nose sa krizom. Očekivali ste, međutim, da bi Europska unija mogla upumpati neke novce u gospodarstvo. To se događa kroz plan oporavka. Je li to dovoljno i kako ste zadovoljni mjerama hrvatske vlade u ovih godina? Bio sam prepesimističan u pogledu otkaza u realnom sektoru. Nije bilo to tako strašno, ali sam pogodio da se javni sektor neće dirati. Pa će, došli su i do povećanja plaća u dijelu javnog sektora, dok je realni sektor je dijelom na koljenima. Dijelom je to, kako bih rekao, i neki međunarodni trend. Naravno da kafići ne rade ni u drugim europskim zemljama, tako da ne možemo tu vladu nešto posebno kriviti. Počeo bi sa Europskom unijom, dakle, postojale su čak glasine koje su oni navodno demantirali da je European Medicines Agency, dakle EMA, europska verzija Halmeda, ima i bila na kolektivnom godišnjem odmoru od 23. prosinca do, ne znam, nekog dana u siječnju. Onda su oni demantirali i rekli su da ipak ljudi koji su radili na cjepivima nisu bili na godišnjem. Da su oni radili, ali mislim da ipak ostaje jedan gorak okus. Činjenica je da, mislim, to vam je otprilike kao da glavni stožer usred rata, da je prije Oluje glavni stožer hrvatske vojske otišao na, ne znam, Hvar se kupat na dva tjedna. Kad je pandemija,
kad radiš u jednoj takvoj instituciji kao što je EMA, ovaj, ja od tebe kao građanin očekujem da radiš ono 24/7 i da nemaš nikakve godišnje i da doista svaku minutu pokušaš ubrzat da se donese, da se regulira ulazak cjepiva u Europsku uniju. Vidimo i sada Europska unija sa zebnjom gleda zemlje, kao što sam rekao, prema poput Srbije, ili na kraju se i ja nisam euroskeptik, ja nisam protiv Europske unije, ali činjenica da su, recimo, euroskeptici u Velikoj Britaniji sad rekli, evo, vidite da smo mi bili u pravu. Na kraju Velika Britanija sjajno procijepljena, a Europska unija jako kaska. Kad je reč o hrvatskoj vladi, o njenim mjerama za spašavanje ekonomije i za prevladavanje cijele krize? Nisu dovoljne, ne slažem se sa mnogima. Tada ste govorili da su komične. Da, pa ja bih rekao da je sve vezano uz cjepiva. Ja mislim da su, da, naravno, u međuvremenu su ti ljudi koji zagovaraju neku ekonomsku autarkiju počeli pričati da smo mi trebali sačuvati imunološki, da imamo imunološki, sad bi mi izvozili cjepiva. A ja mislim da treba gledati zemlje poput Izraela, zemlja koju zovu Startup Nation, koja je tehnološki stotinama godina ispred nas, gdje doista i zemlje poput Amerike tamo dolaze učiti. Izrael nije gradio svoj imunološki, Izrael se potrudio da nabavi i skupo plati cjepiva Moderne, Pfizera i međunarodnih farmaceuta, jer su shvatili da je cjepivo rješenje. Dakle, nisu gradili nikakve imunološke, iako kažem, imaju puno bolje mogućnosti od nas i struku i znanost i tehnologiju, nego su se orijentirali na ono, uvoz pod svaku cijenu i eto, oni su sad skoro pa procijepljeni, zadnjih dana imaju ono 100-200 slučajeva, oni su imali po 8000 slučajeva, radi se o zemlji koja je 2,5 puta veća od Hrvatske. Tako da, što se same ekonomije tiče, ja sam kritičan prema vladi, da se razumijemo, međutim, ne vidim da bi se išta drugačije dogodilo kog god bio na vlasti. I naši političari više vjeruju u te neke, više, kako bi rekao, ono, više čekaju da ih neko drugi spasi, nego što sami aktivno i proaktivno rade. I dalje imamo preglomazan javni sektor i dalje niko nema hrabrosti da tu neke stvari počne reformirati, napravi strukturne reforme, i naravno da ćete vi onda kao realni sektor biti prvi na udaru. A jeste vidjeli ne mogu reći da su svi jednako na udaru. Naravno, neki jako dobro prosperiraju, imamo rast industrijske proizvodnje. Opet kažem, prirodni su optimist. Možda će to donijeti neke pomake pozitivne, da prestanemo biti toliko ovisni o turizmu. Možda će ljudi shvatiti, idemo uložiti u neki mali pogon, proizvoditi nešto fizički, konkretno. E, baš sam to htjela pitati. Dakle, taj jedan segment tog razgovora bio meni vrlo zanimljiv, je to kad ste prognozirali da bi trebalo doći do nekakve diversifikacije, da bi ljudi trebali shvatiti da ne mogu cijeli život možda raditi jedan posao ili baviti se samo jednim poslom. Vidite li vi da se kod ljudi ili kod poduzetnika u realnom sektoru nešto promijenilo, da su počeli razmišljati na više frontova? Mi smo ono, imamo dosta demokratsku kulturu unutar tvrtke, pa su naši zaposlenici rekli, niste se baš prvih dana snašli u toj krizi prošle godine. Mm-hmm. Su mi rekli, gledajte ljudi, ono, na Manhattanu se ljudi koji primaju milijone ili stotine milijona, svjetski menadžeri korporacije nisu snašli, teško da ćemo se mi snaći, mali hrvatski poduzetnici. Tako da definitivno neke stvari se jesu došle do određenih pomaka. Diversifikacija je nešto što bi se morao dogoditi sa ili bez korone. Ljudi kod nas vole sigurnost i idu i nekom ono linijom manjeg otpora, napravit će 5 apartmana, pa ako i ne najsjajnije, nekako će preživjeti do sljedeće sezone. Mislim da ono, tek se obrazujemo u tom kapitalističkom smislu. Ljudi su tek počeli otkrivati od Bitcoina do, dobro, to je novost na svjetskom nivou, ali do dionica. Rađaju se nove generacije. Imamo u zadnjih godinu dana dogovorili su se izuzetno pozitivne stvari. Prodan je jedan Nanobit, tvrtka koju su ono, tu zagrebački dečki ono, od doma praktički pokrenuli za 1 milijardu kuna. Ne vjerujemo više one velike nekakve konglomerate, kombinate a la Agrokor. Vidimo da ono, praktički dve osobe uz, naravno, dobru naobrazbu, ETF i niz fakulteta koji proizvodi dobre stručnjake i naravno uvoz stručnjaka, i to je, recimo, vladu moram pohvaliti, kod digitalnih nomada je super reagirala. Mi jesmo zemlja koja ima tu veliku budućnost. Tako da ono, neke stvari se događaju i pozitivno. Rimac isto tako privlači strana ulaganja. Dakle, opet, imamo, jučer smo imali primjer Alana Sumine, jednog od navedenih iz Nanobita, koji se žalio da je birokracija gore nego prije 10-12 godina. Tako da vlada ne radi dovoljno. Možda će ta korona ubrzati digitalizaciju, isto kao jedna nus pojava svega. Možda će biti to da ipak
napokon neko tamo odluči, pa ljudi, ajmo ubrzati stvari, ajmo stvari rješavati. Ono što se dogodilo definitivno je bilo da možda više ne moramo obijati toliko šaltera. Masa toga se sad pokazala da može preko e-građanin, međutim nisam primijetila da se smanjuje broj službenika zbog toga. Da, naravno, ne postoji znači nikakav ono, ne postoji KPI-evi, ne postoji, recimo vi u Austriji imate masu proračunskog novca se dijeli na način da se pokušava riješiti neki problem i onda vi imate različita ministarstva koja se natječu za državni novac. Primjerice, želite riješiti problem pretilosti u djece. To može rješavati više ministarstva i obrazovanja i zdravstva. I onda oni se međusobno natječu ko će dati bolji program za jedan takav problem. Dakle, nije ono po inerciji. Vama ide toliko i sad vi radite nešto s tim i onda se tu rade neki potpuno Da vidjet ćemo zapravo, to je ta sposobnost da se natječeš za nekakve fondove je vrlo važna, upravo jer mi taj spas očekujemo iz tih europskih fondova koji sad doista jesu, kako ste vi prognozirali, upumpali neki novac, odnosno nude ga državama članicama. Vidjet ćemo doista koliko smo zapravo sposobni od toga iskoristiti. Za kraj još pitanje, razgovarali smo putem zapravo, čini mi se, Skype veze tada ili čak i još kompliciranije tehnološki. Koliko vi ste u poslu komunikacija, koliko zapravo nedostaje taj neki ljudski kontakt? Mislite li da tu ima povratka na staro ili ovo novo normalno tu da ostane? Ja jesam u poslu komunikacija, ali živim izvan posla, pa ću ispričat ću dimenziju potresa na Banovini koji se dogodio kada 28. prosinca. Ja sam već prvi dan bio tamo na terenu sa prijateljima i zapravo, ok, tad je već došlo do pada određenog i imali smo pad slučajeva, ali vidjelo se i na ljudima koje smo spašavali i na nama međusobno koliko je potreban taj kontakt, jer sad to nije zapravo Maslovljeva hijerarhija potreba, ali bismo rekli postoji neka hijerarhija ugroza i opasnosti koje čovjek osjeća i kako je došla jedna veća ugroza, opasnost od korone, mi smo se okrenuli ovoj novoj i koronu smo praktički zaboravili. I kao da nam je neko ono izbrisao pamćenje i orijentirali smo se na spašavanje ljudi. Doista bilo dosta dramatičnih scena, ali još i 3-5 tjedan dana nakon potresa, vi kad bi god došli nekome, možda ste bili prvi, vi ste vidjeli da su ti ljudi emotivno ono raspadnuti. Odrasli ljudi su plakali, svi su imali knedlu u grlu i vi ste zapravo na tom jednom primjeru koji je ovako ljudski, životni, nije s neka ex-katedra priča, nego stvarno ste vidjeli koliko ljudi imaju potrebu samo da vas vide. Znači, čak im niste jednu ciglu trebali promijeniti, pomaknuti dovoljno da su vas vidjeli, da su osjetili da je nekog briga za njih, a to se ipak ne može preko Zooma i preko mobitela, nego morate fizički negdje biti prisutni. Da, naravno da će se čitav niz stvari promijeniti u smislu da će se više raditi od doma, da će se stvari digitalizirati, da će tvrtke to normalno koristiti zbog ušteda, ali ipak mislim da ljudski kontakt, ipak smo emotivna bića, društvena, neće se zanemariti, niti će se moći nadomjestiti. Evo, hvala vam puno i na ovoj prognozi. Nadam se da nećemo morati opet za godinu dana razgovarati da vidimo koliko smo u drugoj godini pandemije zapravo novog iskustva doživjeli i da smo sad tu negdje sa cjepivima koji će valjda do kraja godine biti dostupna svima, priveli kraju barem ovaj akutni dio ja pandemije. Ja se isto nadam i optimisticama. Eto, hvala na prilici da opet gostujem i nadam se stvarno da neće biti trećeg puta. Hvala još jednom na gostovanju u Točki na tjedan. Hvala. U studiju Točke na tjedan pozdravljam Marka Rakara, političkog analitičara. Marko, bio si jedan od sugovornika s kojim sam prije godinu dana, zapravo na početku cijele te pandemijske krize, razgovarala o očekivanjima, o pandemije, o svjetskoj ekonomiji, društvenim zbivanjima koje će uslijediti. Danas, godinu dana kasnije, kada razmatramo ta iskustva, jesi li očekivao da će kriza tako dugo trajati, da će imati takav globalni utjecaj? Pa, ono, pogledao sam taj prilog koji smo tada snimili i u biti manje više stojim prema u sve ono što sam rekao tada. Dakle, bilo je jako očigledno da smo se suočavamo s virusom koji će utjecati na globalnu ekonomiju odjednom, što se u biti i dogodilo. I da jednostavno će trebati dosta vremena da se iz tog virusa i dakle od te cijele situacije izvučemo. Ne? Dakle, danas, godinu dana kasnije, dakle, zahvaljujući ono čudu moderne medicine, dakle, imamo cjepivo, dakle, imamo nekakvo svjetlo na kraju tunela, dakle, koje se barem nazire. Ekonomija je ono doslovce zatrpana
nevjerojatnim količinama novca od centralnih banaka širom svijeta, ne, i ona je nekako klimavo preživjela, ne, i sad je na nama da vidimo možemo li prebroditi sve to skupa i vratiti sve te silne dugove koji su nastali, ili će ono doći u nekom času do totalnog zamora materijala i jednostavno sve krahirati. Mm-hmm. Idemo skupa pogledati i poslušati to što si rekao prije godinu dana, pa ćemo se uvratiti u studio dalje komentirati. To se tiče ono kako će svijet ili naša zemlja izgledati nakon korone, to je jako teško za reći u ovom času, jer po mom mišljenju ekonomska kriza je tek krenula i ja mislim da smo u ovom času još uvijek daleko od toga da dotaknemo dno i mislim da ne razumijemo pune konsekvence onoga što se događa. Ne, iz jednostavnog razloga što nikada u povijesti nismo bili u ovakvoj situaciji. Dakle, čak i u vremenu rata, koji je ono najsličnije situacije u kojoj se nalazimo, nismo imali situaciju da je cijela ekonomija stala, i to ne samo naša ekonomija, nego i sve ekonomije oko nas. I mislim da političari strašno podcjenjuju kompleksnost restarta cijele ekonomije. Dakle, naravno da su ljudi poduzetni i da će učiniti sve i maksimum da se pokrenu ponovo od nule, ne, kad to bude moguće, no međutim, budući da svi ovisimo jedan o drugome, dakle, redoslijed u kojem će se ekonomija ponovo pokretati i intenzitet kojim će se to dogoditi, ono, to ne možemo u ovom času čak niti procijeniti. Dakle, možemo samo u ovih par tjedana karantene možemo razmišljati šta možemo učiniti da taj proces bude maksimalno brz. Ne? Dakle, ja samo mogu reći da jedan ono vrlo slikoviti primjer, prije desetak dana izašao članak koji kaže da je u ovom trenutku 3,5 miliona kontejnera koji služe za prijenos robe zarobljen na krivim lokacijama. Ne? To otprilike znači da ako njemački Volkswagen odluči ponovo pokrenuti proizvodnju automobila, oni ovise o nekakvim dijelovima koji trebaju doći iz Boscha. Bosch te dijelove mora proizvesti, no međutim on ovisi o nekakvim dijelovima koji mu dolaze iz Kine, a ovi Kinezi nisu u stanju taj proizvod njima poslati iz jednostavnog razloga što nema kontejnera, jer je kontejner na krivoj lokaciji. Dakle, najvjerojatnije u dvorištu Volkswagena, ono, usred Njemačke. Ne? Tako da, dakle, samo prebaciti sredstva transporta na prava mjesta će trajati dane, mjesece, ako ne i godinu dana, da uopće dođemo u fazu da nešto napravimo. Dakle, mimo toga, što se tiče naše situacije, ja mislim da je sasvim izvjesno da ovog ljeta neće biti turističke sezone kod nas, dakle, barem ne u ovom opsegu ili bilo što sličnom opsegu na koji smo navikli. Mi ako i uspijemo izaći iz karantene i počnemo ublažavati mjere karantene tamo vjerojatno negdje u petom mjesecu, početkom šestoga, recimo da se u tom trenutku možemo početi slobodno kretati, mi ćemo i dalje morati jako, jako paziti koga puštamo u zemlju, jer taj koji dolazi može sa sobom donijeti virus, ne, i može ponovo pokrenuti nekakvu lavinu epidemije na nekakvoj lokaciji. Tako da ono što je gotovo izvjesno, ja ne vidim da je to moguće izbjeći, morat će se dakle, drastično ograničiti ulazak stranaca u Hrvatsku, odnosno stranci koji odluče ući u Hrvatsku morati će ući u samoizolaciju na 14 dana, što malo ubije poantu njihovog putovanja. Evo Marko, poprilično točno kao što smo rekli si ti to prognozirao na samom početku. Neki naši drugi sugovornici bili su značajno optimistični kad je riječ o krizi nego ti tada. Nešto je bilo te sezone, čini mi se nešto manje od 40% smo imali lani. Ali jesi li očekivao da ćemo recimo i pred ovu sezonu razmišljati o tome hoće li uopće biti?
Pa, dakle, ja mislim, dakle, naravno, godinu dana ranije nismo imali nikakvu ideju koliko će sve skupa trajati, ali ja mislim da se negdje tokom prošle jeseni manje više iskristaliziralo da čak i u trenutku kada dobijemo cjepivo i ono postane opće dostupno, jednostavno će ono logistika cijepljenja jednostavno traje. E, i to se u biti događa danas. Dakle, mi imamo cjepivo, imamo ih nekoliko odobrenih, sva su ona vrlo efikasna i tako dalje, no međutim, dakle, nisu podjednako distribuirana, ima zemalja koji ih ono prikupljaju pa ne daju drugima. Dakle, imamo cijeli niz problema, plus ove naše ono domaće nesposobnosti, ne, kojima ono obilujemo na razne načine, pa onda i lošu situaciju uspijemo učiniti još gorom. Tako upravo da... je to prosti bilo jedno od pitanja naših tada, kako se zapravo Evropska unija i Hrvatska nose s krizom. Što bi rekao sad godinu dana pogledu nazad, kako smo se nosili kao ovaj dio svijeta sa tom? Početkom prošle godine bio jedan dobar članak, ja mislim, ili Economist ili New York Times, koji je pokazao koje su zemlje najspremnije za nekakvu pandemiju. Dakle, koje je najviše kapaciteta stvorio da se bori s pandemijom. Ne, Amerika je bila ono apsolutni lider na toj ljestvici i kasnije se pokazalo da je to spektakularno loše izvela. Ne? Dakle, ne znam, Italija, Francuska, Njemačka, dakle, svi oni su imali ogromne probleme i mi smo, dakle, unatoč svim našim problemima i ono doista ono lošoj jeseni i zimi, u biti vrlo, vrlo dobro prošli. Ne? Ono što je, ako postoji moja zamjerka, dakle, ono, upravljanjem tom epidemijom u Hrvatskoj, to je, dakle, taj naš stožar koji je apsolutno funkcionirao dana do dana sa dvostrukim, trostrukim, peterostrukim kriterijima i, dakle, jednostavno, dakle, te njihove mjere i izvlačenja iz pojedinih situacija su ono uvreda inteligenciji. Jedno, zapravo, ključno naše pitanje tada je bilo, mislite li da će ova kriza potaknuti svijet da globalno ide u nekom pozitivnom pravcu ili u negativnom, što bi sad rekao? Pa još nismo izašli iz svega toga. Dakle, ne vidim da se nešto jako lijepo dogodilo u posljednjih godinu dana. Velim, osim, dakle, tog unificiranog napora da se razvije cjepivo. Ne, velim, dakle, da smo uspjeli unutar godinu dana dobiti cjepivo je apsolutno i totalno tehnološko čudo, ne? I ja mislim da treba svima koji su sudjelovali u tome skinuti kapu, ali velim, mimo toga ne vidim da smo nešto jako naučili. Da, onda kad smo razgovarali, tamo su u Hrvatsku bili uvedene propusnice, bili smo zapravo u pravom lockdownu, čitav jedan niz zanimanja nije mogao raditi tada. Pitali smo tada hoće li svijet ovu krizu zapravo reagirati na nju smanjivanjem ili usporavanjem globalizacijskih procesa i okretanjem kao onom što je nacionalno, zatvaranjem društava i ekonomija. Je li to neki trend koji se dogodio? Pa do neke mjere, ne? Dakle, naučili smo da se ne možemo baš u totalno pouzdati na globalne tokove roba, ne? Dakle, imali smo one nesretne situacije s kontejnerima, dakle, gdje se roba nije mogla dohvatiti iz određenog dijela svijeta i nazad. Dakle, mi danas imamo konsekvence zbog toga što određeni dijelovi radne snage nisu radili u određenim periodima. Dakle, pitajte autoindustriju, pitajte industriju čipova. Dakle, i onda vam se još na povrhu svega toga desi nekakav ono brod u Suezu, ne, i onda se doslovce sve raspadne. Tako da je, ono, shvatili smo da je naše društvo, ne globalno društvo, puno krhkije nego što ono izgleda. Dakle, mislili smo da je puno robustnije. I naravno da će se u sljedećem periodu razviti cijeli niz mehanizama u pokušaju da se te stvari nekako adresiraju i spriječe. Zanimljiv je zapravo taj kontradiktorna situacija gdje smo imali zajednički globalni napor da se zapravo dođe do cjepiva i sada kada ide distribucija tog cjepiva, koliko zapravo i unutar Evropske unije ipak dolaze do izražaja ono što su interesi pojedinih država i ono kako te pojedine države zapravo rade sve da idu u svoj korist, a ne u korist globalne zajednice.
zajednice. Pa mislim, ali to je bilo za očekivati, dakle, ono, odgovornost političara, dakle, svake države je da se brinu za građane koji žive na njihovom teritoriju. I taj, kako bi rekao, nacionalizam cjepiva je bio totalno očekivan i predvidiv. Ne? Dakle, da li se on mogao riješiti drugačije, to je sa današnje pozicije vrlo, vrlo teško reći. Ne? Ali, velim, dakle, prošli smo tu nekakvu nultu fazu, Amerika, Velika Britanija, oni su manje više, ono, dolaze do zasićenja, cijepljenja svog stanovništva, ne, i vrlo brzo ćemo doći u suprotnu krajnost. Dakle, ko što danas imamo nedostatak cijepiva, vrlo brzo, dakle, u doslovce u tjednima ćemo doći do situacije da ćemo imati viška cijepiva i onda ćemo mi imati problem kako procijepiti, dakle, 4 milijuna hrvatskih građana i velim, onda će neke nove slabosti izroniti na površinu. Tako da izazovi tek kreću. U trenutku kada smo tada razgovarali, u saborskoj raspravi je upravo bio zakon kojim se pokušalo omogućiti da se zapravo prati lokacija mobitela kako bi se na neki način pratila i pandemija. Bio si žestoko protiv toga. Razgovarali smo tada koliko će zapravo ti krizni uvjeti, ta globalna pandemija utjecati na suzbijanje prostora slobode. Jesmo li izgubili jako puno slobode s ovom pandemijom? Pa, dakle, što se tiče to konkretno... Ili nesrazmjerno puno slobode. Dakle, što se tiče to konkretnog pokušaja da se masovno prate ogromne količine ljudi zato da bi se pokušala identificirati nekakva žarišta. Dakle, ta ono suluda ideja je na sreću ona ubijena u samom početku, ne? Dakle, na najvišim razinama, dakle, Europske unije, ne, i u biti u svijetu, ne? Ono što se kasnije pokazalo, dakle, da metode elektronskog praćanja građana nisu nimalo pomogle da se suzbije pandemija i velim, dakle, makar toko tehnološko rješenje zvuči sjajno, ne, dakle, ima nekakvu logiku, ono u praksi jednostavno nije zaživjelo i to je dobro. Ne. Što se tiče naših drugih sloboda, dakle, slobode putovanja, kretanja, udruživanja ili druženja, ne, dakle, tu smo ono zbilja se ono unazadili dosta i velim, dakle, da nam je sve prezentirano pandemiji na puno transparentniji način i da su ta pravila koja su nam servirana iz dana u dan bila unificiranija i doista vrijedila za sve i svakoga podjednako, onda bi, kako bih rekao, vjerojatno svi puno lakše prihvatili tu situaciju. Ovako, dakle, kada vidimo, dakle, da za jednu grupu ili grupaciju ljudi iz ovih ili onih razloga vrijede jedna pravila, a za nas sve ostale je sasvim druga, onda naravno da sa apsolutnim pravom osjećamo da su nam nekakva ono, temeljna prava zakinuta, ograničena i da smo u konačnici kažnjeni zbog toga što se trudimo ponašati odgovorno. Da, treba vidjeti koliko će nam zapravo trebati i hoćemo li u neko dogledno vrijeme doći na čak i kad pobjedimo pandemiju, doći na to da imamo sva ona prava jednako kao i prije. Puno se raspravlja o pravima i sad kad je riječ o cjepivu u pokušaju da se ponovno uspostave, ne znam, pravci putovanja, avionske linije. Koliko je po tebi udar na slobodu da se traži, ne znam, ili potvrda o cjepivu ili takozvana COVID putovnica za putovanje? Pa, dakle, vidjet ćemo kako će Europska unija riješiti taj problem COVID putovnice. Dakle, o istoj temi se diskutira i u Americi u ovom času. I dakle, ono, velim, čisto zbog javnog zdravlja. Ne? Dakle, ja ne smijem svojom zdravstvenom situacijom ugroziti bilo koga drugoga. Dakle, jednu osobu ili njih stotine. Dakle, i naravno da nacionalne države očekuju, dakle, da tu situaciju imaju na ovaj ili onaj način pod kontrolom. I da, ono, ja razumijem taj zahtjev da postoji COVID putovnica, dakle, da se ljudi testiraju, dakle, da imaju odgovarajuće uvjerenja, ne, da su ili preboljeli, mm-hmm, dakle, da su ili cijepljeni ili da nisu bolesni, dakle, razumijem tu logiku, ali velim opet, velim, bez obzira na zdravstveno stanje u kojem se nalazite, smatram da ono jedno od velikih naših europskih dosega je sloboda kretanja i ona ne smije biti ograničena ni na koji način. Dakle, mi možemo
dati neke uvjete, dakle pod kojim uvjetima možete putovati iz točke A u točku B, ali velim, zdravstveno stanje ne bi smjelo biti ograničavajući faktor u tome. I za kraj pitanje, prošli put kad smo razgovarali, zapravo smo razgovarali na jedan čudan način, ta emisija je zapravo bila rađena iz mog dnevnog boravka od doma. Ja sam snimala dijelove, vi ste snimali sugovornici i slali onda dijelove koji su se poslije montirali, sada bar možemo razgovarati uživo. Jesmo li kao ljudi povezani ili smo udaljeni nakon ove godine izolacija, samoizolacija i ograničavanja druženja? Pa ja bih rekao da, kako bih rekao, da smo se izolirali na malo manje otoke. Dakle, krug ljudi u kojem se krećemo, dakle, barem u ovom slučaju, je ono bitno sužen. I dakle, makar ja možda nisam ona najdruštvenija osoba na svijetu, i meni nedostaje da mogu izaći na terasu sa društvom i ono popiti piće, ne, ili sa prijateljem izaći i otići na ručak ili večeru. Dakle, ti nekakvi društveni rituali na koje smo navikli, koje smo u biti nikad nismo preispitivali, ne, jer su oni oduvijek bili s nama, su jednostavno, dakle, ili su nestali ili su značajno ograničeni. Tako da ono, mislim da smo se svi skupa kao ljudi, ali i kao društvo, promijenili. Dakle, pitanje je možemo li se i kako ćemo se vratiti, da li je uopće moguće više vratiti se na ono gdje smo bili u početkom veljače prošle godine. Evo, razgovarat ćemo za godinu dana. Ja se evo nadam da ćemo si moći barem pružiti ruku kao nekada. Marko, hvala puno na sudjelovanju u Točki na tjedan i na ovoj analizi. Hvala vam. Gošća intervjua tjedna Točke na tjedan je kandidatkinja za zagrebačku gradonačelnicu Jelena Pavičić-Vukičević, trenutačno i osoba koja vodi grad Zagreb. Intervju smo zbog Uskrsa snimili jučer. U studiju Točke na tjedan pozdravljam Jelenu Pavičić-Vukičević. Dobar dan, dobrodošli. Dakle, kandidatkinja za gradonačelnicu Zagreba, prva osoba grada Zagreba u ovom trenutku. Dobar dan još jednom. Dobar dan, lijepi pozdrav i vama i svim našim gledateljima. I dopustite mi odmah na početku svima zaželjeti sretan Uskrs, puno mira, blagostanja, puno zdravlja. Evo, nadam se da ćemo u miru svojih obitelji svi lijepo dočekati Uskrs. Da, i ovog Uskrsa kao i prošlog, koji je također bio taj prvi u korona uvjetima, zdravlje ono što si svi najviše priželjkujemo. Razgovaramo u subotu, kao što sam rekla uvodno, koliko je danas zaraženih u gradu Zagrebu? Prema jutrošnjim podacima, s obzirom da se uvijek gleda dan ranije, 525 novozaraženih na području grada Zagreba. Pa da, svakako situacija je ozbiljna. Prekjučer smo imali 485, znači primjećujemo blagi trend rasta, ali ono što posebno zabrinjava, to je povećani broj naših hospitaliziranih sugrađana. Prema tome, vrijeme je doista da se pridržavamo svih onih mjera koje je utvrdio nacionalni stožer, da pokušamo i ta obiteljska slavlja nekako držati u krugu doista svojih najbližih i na taj način evo pomoći sebi i zajednici u cjelini da ne bude toliko zaraženih i da ne bude takvo opterećenje zdravstvenog sustava. Da. Očito i prema podacima u Zagrebu i prema podacima u cijeloj Hrvatskoj, da Hrvatska kao i ostale zemlje u okruženju ulazi u taj treći val, vrlo je neizvjesno kako ćemo se nositi s njim. Zbog čega ste odlučili ukinuti odluku koju je bio donio stožer da se zapravo nose maske na otvorenom? Jeste li vi tu odluku odvagali ili vam je jednostavno u startu to bilo neprihvatljivo? Pa ne bi se puno vraćala na tu temu. Mislim da smo proteklih dana o tome više manje rekli sve. Ponovit ću moj stav. To je da mjere treba donositi na način da budu svima razumljive i da budu provedive. Ja sam svaki dan na zagrebačkim ulicama. Ja vidim da se ljudi pridržavaju pravila i vidim da ljudi nose maske. Dodatno iritirati nekog na način da se kaže da se maske moraju nositi bez iznimke i u svim okolnostima, a znamo da to naprosto nije opravdano, mislim da nije dobro. Mislim da smo mi sada svi u situaciji da trebamo poslati jednu poruku podrške, jednu poruku razumijevanja, jednu poruku da je situacija ozbiljna, ali s druge strane
Naše mjere moraju ići ukorak s vremenom u kojem živimo. Nema razloga da netko šeće po Maksimiru i da, ili u šetnji sa psom, da tom prigodom nosi masku. Mislim da to stvarno nije poruka koja je primjerena. To da tako treba postupati je rekao Zvonimir Šostar, koji je na čelu zavoda Andrija Štampar, liječnik, koji je rekao da to ne treba tako i da to nije potrebno. Razumijete moje pitanje? Znači, jeste li tu nekako donijeli političku odluku mimo stručne odluke? Ne, mislim da svaka odluka ima i taj svoj zdravstveni dio i jedan svoj politički dio. Tako i ova odluka, znači, mora biti po meni primjenjiva, ona mora biti racionalna, ona mora biti takva da ju ljudi mogu prihvatiti i po njoj se ponašati. Našim ljudima je jako teško i u proteklih godinu dana doista su podnijeli jako veliki teret upravo na svojim leđima. Mnogi od njih ostali su bez domova. Nekim od njih preminuo je član obitelji. Mi moramo razumjeti da u ovom kontekstu pa jedne međusobne solidarnosti trebamo učiniti sve. I ja sam duboko uvjerena da ćemo to prije učiniti ako razgovaramo i ako se podržavamo, nego ako namećemo, inzistiramo, pa čak do te mjere evo da na neki način vršimo prisilu na naše sugrađane. Mislim da to nije dobro. Dosta oštre riječi prema jednom od najbližih suradnika pokojnog gradonačelnika Bandića. Je li ovdje riječ i o vašem unutarstranačkom razračunavanju? Ne znam na koga mislite. Distancirate li se vi od takozvanih Bandićevih ljudi? To preuzimanjem zagrebačkog stožera. Ja sam ipak Bandićev čovjek. Bila sam to u proteklih 24 godine i nemam namjeru danas prati ruke od njega. Jako bi se loše osjećala i ne bih to nikada učinila. Čitam ja natpise u medijima, ne sviđaju mi se, ali dopuštam i takve kalkulacije, ali to jednostavno nije istina. Hoćete li se vi usrediti kampanje, znamo da ona ulazi zapravo u tu svoju završnicu, do izbora je nešto više od mjesec dana, hoćete li se stići u punoj mjeri posvetiti toj javnozdravstvenoj situaciji kao osoba na čelu stožera, s obzirom da je doista, ona sad postaje, usložnjava se, postaje sve zahtjevnija. Slušala sam jutros i Krunoslava Čapaka koji govore da će biti nikad teže zapravo organizirati lokalne izbore u ovim uvjetima. To je sasvim sigurno istina. Ja svoju ulogu na čelu stožera danas vidim u što boljoj organizaciji masovnog cijepljenja u gradu Zagrebu. Ja se nadam da ćemo 7.4. na Svjetski dan zdravlja započeti sa prvim našim korisnicima, sa prvim dozama i to me jako veseli jer to je na neki način jedno svjetlo na kraju tunela, a to nam daje nekakav optimizam, nekakvu nadu da će biti bolje. Evo, doista pozivam sve koji su do sada prijavljeni u sustavu, znači do 65 godina starosti, da se odazovu tome pozivu. Mislim da tako možemo najviše učiniti. Je li Šostar u to uključen? Apsolutno. Gospodin Šostar, no i cijeli njegov tim, i doktorica Šikić, i profesorica doktorica Vanja Tešić, kao naš glavni epidemiolog, oni su zapravo koji su nositelji te aktivnosti. A kada se radi o drugim aktivnostima stožera civilne zaštite, tada bi svakako rekla da je cijelo ovo vrijeme zamjenik načelnika stožera, moj kolega Pavle Kalinić, ja sam s njime jučer razgovarala i on će sasvim sigurno u ovom periodu dati još značajni doprinos u zaštiti od COVID-a. Koliko ljudi planirate cijepiti u tim akcijama masovnog cijepljenja? U ovoj prvoj tranši, da to tako kažem, Štampar će preuzeti 40.000 doza. Kojeg cijepiva? AstraZeneca sad dolazi. Postoje li neke preporuke, hoće li se cijepiti, hoće li se pozivati cijepiti i žene? Vidjeli smo da je oko toga bilo dilema. Ja bih preporučila svakome da se dobro raspita kod svoga liječnika i ukoliko postoji bilo kakva dijagnoza, mislim da će to liječnik jako dobro znati procijeniti, opće medicina, odnosno obiteljski liječnik, i mislim da je to pravo mjesto ordinacije obiteljske medicine gdje se treba donijeti takva odluka. Ja nisam liječnica, ne mogu o tome kalkulirati, ali mi je drago da sada dolazi 40.000 doza cijepiva, kao i što možemo pročitati u medijima da će vrlo skoro na tjednoj bazi zapravo dolaziti cijepiva, pa će, ja se nadam, i do ljeta biti prilike za nas ostale. Da, bit će vrlo važno da to sad funkcionira kad već nije do sada ni stizalo u tim količinama kojima smo se svi nadali. Evo, nadam se da te trzavice koje su u vašem timu neće biti, neće utjecati. One nisu bitne, zato što mi nismo
nismo ovdje radi međusobnog prijateljstva, nego javne usluge građanima. To je naš posao i ja sam isključivo na to fokusirana. Kažete, ja sam ipak Bandićev čovjek. Znači li to da eventualni izbor Jelene Pavičić-Vukičević na mjesto zagrebačke gradonačelnice znači kontinuitet Bandićeve politike? U jednom dijelu da. U socijalnoj politici, u svemu onome što smo činili za zagrebačke obitelji, poput mjere roditelj-odgojitelj, poput mjere stipendija, nagrade Baltazar za naše najbolje učenike i mentore, na te smo sve stvari izrazito ponosni. Tu je niz mjera prema našim umirovljenicima, prema nezaposlenima, također i prema ugostiteljima, prema poduzetnicima, prema obrtnicima. Svi ti programi idu dalje. No, ja nisam Bandić. Ja sam izašla iz njegovog tima i naravno da postoji jedno pa i nasljeđe kojeg se ja niti želim niti mogu odreći, bilo bi to i krajnje neozbiljno od mene, ali s druge strane ja sam ipak ja. Ja nosim jednu drugačiju energiju i možda čak i drugačiju listu prioriteta u odnosu na pokojnog gradonačelnika. Što je ono od čega biste se distancirali? Ne bih to možda nazvala distanciranjem, ali osoba sam koja izrazito prati sve ono što se događa u javnosti i pratim zapravo glas građana. Građani od nas očekuju aktivnije zalaganje za rješavanje njihovih problema, očekuju također i bolju uključenost u proces donošenja odluka i to je jedan od tri temeljna stupa mog izbornog programa. Ja ću već idući petak predstaviti i kako ću to konkretno učiniti. Mislim da ću to oprimjeriti na način da će svi vidjeti o kakvom se kvalitetnom prijedlogu radi za kojeg je posve nebitno tko će ga provesti. Mislim da ćemo na taj način, da se kolokvijalno izrazim, visoko podići ljestvicu i tko god na bilo kojoj razini u Republici Hrvatskoj sutra bude izabran, mislim da će građani itekako s pravom moći očekivati tu veću participaciju i veći utjecaj na usvajanje prioriteta. Također bih naglasila da sam svjesna prigovora koji idu na način da smo preglomazna uprava, da imamo previše zaposlenih, iako moram reći da u servisnim našim službama to doista nije istina. Mi imamo veliki sustav od prometa, čistoće, dječjih vrtića, ustanova u kulturi, puno je tu zaposlenih, ali vjerujem da svi ti ljudi doista opravdavaju i svoj posao i svoju plaću. Ali ono što se može učiniti, pogotovo u kontekstu krize koje smo svi izloženi, ne samo u Zagrebu, nego u Europi i svijetu, to je da u perspektivi zapošljavamo za svaka dva odlaska u mirovinu samo jednu osobu. Da. Ono što je jedna od tih kritika kojih ste, kao što kažete, svjesni definitivno, jest sumnja na korupciju u gradskoj upravi. Jeste li vi u ovih 20 godina imali bilo kakav odnos prema tome? Mi znamo da je više postupaka u tijeku vezano uz poslove gradske uprave. Mislim da mi moramo u potpunosti otvoriti svaki od tih postupaka. Kada govorimo recimo o javnoj nabavi, na godišnjoj razini provede se 1400 postupaka i svi su ti ugovori javni. Ono što mi možemo učiniti kao jedan korak prema izgradnji povjerenja i mogućnosti da građani steknu još bolji uvid u to što se i kako se radi, ne samo u postupku javne nabave, nego u svim djelatnostima gradske uprave i Zagrebačkog holdinga, jest isto to na digitalnoj platformi učiniti ljudima vidljivim u realnom vremenu. I onda zapravo u hodu ćemo rješavati sve neke probleme koji se poslije pokažu kao suspektni. Kad ste spomenuli javnu nabavu, evo jedan od tih problema na kojih ovih dana upozorava vaša opozicija jeste natječaj koji je u tijeku, ako se ne varam, za nabavku automobila, službenih automobila za dnevni najam za grad Zagreb, 52 milijuna kuna težak. Kažu da u prošlosti uvijek jedna te ista tvrtka dobiva taj posao. U to nisam upućena. Upućena sam samo u to da je u tijeku postupak javne nabave, jer mi imamo okvirni sporazum i svi naši automobili su zapravo automobili od takvih gospodarskih subjekata. Znači, mi nemamo automobile u vlasništvu. Tim automobilima voze se i komunalni prometni redari i mjesna samouprava. Ali sad se nabavljaju i BMW i Mercedes i Audi. Radi se o okvirnom sporazumu po kojem u trenutku kad trebate ta vozila, povlačite ta vozila, a ona nisu situirana u garaži gradske uprave i ja se sasvim sigurno tim vozilima ne bih vozila.
Ona uglavnom služe u protokolarne svrhe. Recimo, kada primamo strane delegacije ili slično, tada postoji i određeni zahtjev njihovih protokola sa kakvim se vozilima te osobe kao štićene osobe moraju voziti. Tu moram reći, podržavate taj model, i moram reći da mi tu vrlo često imamo zajedničku suradnju sa državnim protokolom. Podržavam zato što iz vrlo jednostavnog razloga, zato što takav leasing uključuje apsolutno sve. Znači, registraciju i popravak šteta, autogume i tako da je to, znači, to da je 2018 samo kontrolirani uvjeti. Da je još 2018. revizija rekla da bi trebalo ipak preispitati taj način funkcioniranja voznog parka u gradu Zagrebu. Preispitati, da. Nemam nikakvih problema da se to organizira i na drugačiji način, ali kupovina vozila u toj količini za nas bi zapravo značilo preveliko opterećenje za proračun i mislim da to u ovom trenutku nije racionalno. Ono što sam htjela pitati jeste, prema vašim podacima, kakvo je financijsko stanje grada Zagreba? Svjedoci smo zapravo da je to jedna od glavnih tema oko kojih se vodi kampanja. Svi optužuju Zagreb da je, odnosno vašu upravu, pokojnog gradonačelnika, da je Zagreb u katastrofalnom stanju, da je praktički pred bankrotom, da su dugovi veći od 2 milijarde kuna. Pa kao i u Republici Hrvatskoj i opet ću reći u Europi i svijetu, svi smo pogođeni ovom krizom i naravno da imamo i smanjen priljev u budžet grada Zagreba. No tu je važno naglasiti dvije stvari. Kreditna agencija Standard & Poor's je potvrdila naš kreditni rejting u odnosu na godinu dana prije kad nismo bili pogođeni niti potresom, niti pandemijom. Znači da oni kao nezavisni financijski stručnjaci potvrđuju da su naše financije stabilno. Također mi dopustite reći da 2 milijarde kuna o kojima se neprestano kalkulira u javnosti, a s druge strane budžet grada Zagreba iznosi 8,6 milijardi kuna godišnje, da se radi o našim dugoročnim kreditima do 2035. Grad Zagreb je likvidan i znači mi isplaćujemo sve anuitete prema komercijalnim bankama, a zaduženja inače nema bez odobrenja Ministarstva financija, znači tu postoji cenzus. Kažete da ste likvidni, je li onda istina da se ne plaćaju računi prema dobavljačima za hranu u osnovnoškolskim ustanovama i u vrtićima? Otežano je plaćanje, kao što je to i u Republici Hrvatskoj. Zato što nema gospodarske aktivnosti, nema niti kod nas, niti svugdje u svijetu, jednostavno se stvari ne događaju. Nema turizma, nema ugostiteljstva u punom obujmu. Neke su čak i proizvodne grane došle u jako tešku poziciju. To su sve normalne okolnosti s kojima se mi jako dobro nosimo. Dobro, ali imamo, znači, nekakve prioritete. Ako ovdje imamo nabavku 52 milijuna kuna, težak posao javne nabave za vozni prat... Ko je rekao da ću ga ja zaključiti? Zato ja pitam, pitanje prioriteta. Ako nemamo zaplatiti prehranu u vrtićima djeci, ako to ide na dobru volju dobavljača koji čekaju svoje dugove, kako je to stanje? Ovako, situacija reći, nije, ne, ona nije tako dramatična i nije lijepo na neki način uzbunjivati javnost sa takvim informacijama, ali isto tako dopustite mi reći, vrlo često se postavlja i pitanje recimo zagrebačkog prireza. Pa pogledajte sad situaciju gdje veliki broj naših sugrađana ili ostao bez posla ili primaju naknadu od vlade. Tu vam nigdje nema prireza. Znači, doista imamo značajno smanjenje u proračunu, ali s druge strane mi očekujemo i značajna financijska sredstva. Kao prvo, mi smo obnovili 162 objekta, vrtića i škola i u tijeku je javni poziv. Sve ono što sada dokumentiramo, mi ćemo moći povući iz fonda oporavka upravo ta sredstva koja smo uložili, a to je preko 200 milijuna kuna. Ja, znate, možda konkretno za ovo, sa s obzirom 300 milijuna kuna... Oprostite, samo da se vratimo na kratko na vrtiće i škole, mislim da su nam ono djeca svima prioritet. Apsolutno. Koliko je trenutno dubioza, koliko grad Zagreb duguje dobavljačima za prehranu u školama i vrtićima i kada bi to moglo biti riješeno? Hoće li, dakle, taj problem čekati ove fondove o kojima sad pričamo? Sve u gradu Zagrebu, pogotovo ti financijski tijekovi, imaju svoju dinamiku. Na početku mjeseca isplaćujemo plaće
zaposlenima u gradskoj upravi, u dječjim vrtićima, u kulturi, znači u svim povezanim ustanovama. Nakon toga se plaćaju upravo ove stvari o kojima ste vi rekli i jednako tako moramo paziti i na sve one koji imaju ugovorni odnos, recimo oko izgradnje istih tih vrtića i škola, iste te obnove, da platimo njima kako bi oni mogli isplatiti plaće. Mi se sada nalazimo na početku mjeseca, nakon isplate plaća ići će sasvim sigurno isplata svih ovih računa o kojima sada govorite i to je doista prioritet. Da. Kad se vraćamo na financijsko stanje, ono što će definitivno biti ogroman zalogaj za grad Zagreb jeste obnova grada Zagreba. U 100%-nom iznosu morate obnavljati gradsku imovinu, 20% još za obnovu privatne imovine. Gdje su ta sredstva? Ne, mi ne plaćamo 100% za obnovu svih naših objekata. Dapače, kao što sam rekla, javni poziv je u tijeku i mi sukcesivno, znači za svake od objekata koji smo obnovili ili oni koji su sada, znači još ovih 13 recimo kod vrtića i škola koji su upravo u procesu same izgradnje, odnosno adaptacije, mi ćemo ta sredstva dobiti nazad. Mm-hmm. Dobit ćemo i za ustanove u kulturi i za sve one javne društvene djelatnosti koje grad Zagreb kao jedinica lokalne samouprave obnavlja. Tako da mi smo to unaprijed financirali, a sad će nam se ta sredstva vratiti, mm-hmm. tako da i za ove pitanje likvidnosti neće biti nikakvog problema. Koliko očekujete tih novca? Samo za vrtiće, škole, mm-hmm. trenutno oko 200 milijuna kuna, ali će taj iznos i rasti. Također mm-hmm. mi dopustite reći da smo u proteklih godinu dvije financirali sa 300 milijuna kuna nabavku mehanizacije i kontejnera za odvojeno prikupljanje otpada. I da u ovim trenucima vrlo blizu smo realizacije, povlačimo nazad 76 milijuna kuna od Fonda za zaštitu okoliša. Povukli bi i svih 300, ali zbog krize sa koronom na razini države je donesena drugačija odluka. Znači, mi imamo jako puno angažiranih sredstava od kojih očekujemo da će se značajan dio vratiti u gradski budžet. Nedavno smo, dakle, prije nekih dva tjedna, ako se ne varam, obilježili ili nešto manje godišnjicu potresa u Zagrebu. Na taj datum praktički niti jedna rješenja o obnovi za neku zgradu, za privatne stanare, za privatne vlasnike nije postojalo. Evo, gospodin Uhlir nije to čak uspio dobiti niti za svoju zgradu. Ne, hitne intervencije su bile u pitanju. Dobro, kao dio sustava državne uprave ili gradske uprave, kako se osjećate zbog toga? Jako loše. I koliko uopće sa pozicije gradonačelnika Zagreba se tu može išta ubrzati? Može se ubrzati na način da prestanemo tražiti krivca i da svi prionemo poslu. Znači, svako od nas može učiniti puno. Mi možemo pomoći upravo na način na koji smo pomagali. Mi smo sa interventnim sredstvima oko 50.000 kuna pomagali sve one koji su se javili na naš javni poziv i mislim da ćemo imati i treći val tog javnog poziva da se ljudi jave. Jer sad kad sam bila u Markuševcu, vidjela sam da postoje još ljudi koji se nisu prijavili jer su mislili da će koristeći jednu mjeru da neće imati pravo na drugu, što nije istina. Mi smo na 8 punktova u gradu Zagrebu sa stručnjacima pomogli ljudima da popune svoju dokumentaciju i dostavili smo im one dokumente koje mi kao gradska uprava imamo i na taj način možemo pomoći. Ono što me posebno zabrinjava, to je ono što sami građani izjavljuju, a to je da se boje da oni neće imati za svoj udio, za svoju participaciju. To je jedan posao koji i vlada mora i mi moramo u gradu Zagrebu. Mi recimo možemo pomoći na način da sufinanciramo kamatu u komercijalnoj banci. Situacija je nešto teža kod ljudi u privatnim kućama, dok oni koji žive u stambenim objektima, koji imaju svog predstavnika stanara, koji imaju također i upravitelja zgrade, koji ima opet svoje tehničko osoblje koji mogu pomoći prilikom dokumentacije. Kako ste zadovoljni time kako GSK, koji je najveći upravitelj zgrada u Hrvatskoj, kako on ne radi taj posao? Pa tu ima jako puno prostora za poboljšanje. Mm-hmm. Što to znači?
što znači da svi skupa, da poboljša, ako to znači da svi skupa moramo biti još ažurniji, još kvalitetniji. U Gradskom uredu za izgradnju, vi znate da mi imamo i sad sektor za građenje i obnovu grada Zagreba, postoji cijeli niz stručnjaka, arhitekata, građevinara, strojara, elektrotehničara i mi ćemo sve njih dati zapravo na raspolaganje kako bismo bili što ažurniji oko prikupljanja dokumentacije, ali ona neće biti toliki problem. Uvjeravam vas da će zapravo biti problem, nažalost, kreditna sposobnost naših sugrađana i tome brine. Apsolutno. Vjerujem da će biti još jako puno prilike da se, nažalost, u godinama koji dolaze razgovara o tome što i kako obnavljati u Zagrebu. Ono što je meni zapravo nepojmljivo jeste činjenica da ok, ne možemo preko noći niti obnoviti kuće, niti obnoviti zgrade, niti grad, ali da u ovom trenutku još 200 naših sugrađana živi u motelu Arena godinu dana nakon potresa, da za njih nije nađeno nikakvo rješenje, mi je apsolutno ono skandalozno. Je li grad Zagreb mogao za njih nešto učiniti, naći im smještaj drugačije? Kao što znate, mi smo sve stanove koje smo imali na raspolaganju također stavili građanima na raspolaganje, ali pod uvjetom da se radi onim sugrađanima koji nemaju drugu nekretninu na području grada Zagreba u koju se mogu useliti. Što se tiče naših sugrađana u Areni, evo, doista skrbimo njima najbolje koliko možemo. I uči Uskrsa također ih je posjetila kolegica Majić i mislim da su prigodno i darivani kao jedan mali znak pažnje da se zna da smo tu, da smo tu za njih. Dobar dio njih vam je, nažalost, u statusu zaštićenih najmoprimaca i to su vam sad vlasnici tih stanova shvatili kao priliku da, znači, oni ne obnavljaju svoj stan, ne dopuštaju zaštićenom najmoprimcu da obnavlja stan jer ih se tako na neki način, da budem malo i gruba, žele riješiti. E, odlično što ste to pokrenuli, upravo ovo pitanje koje definitivno postoji kao problem kod dijela tih naših sugrađanika. Dakle, ako sam shvatila iz vašeg odgovora, u čitavom tom jednom sporu kojem je država kumovala, koji traje desetljećima u Republici Hrvatskoj, vi ste na strani najmoprimaca. Pa gledajte, to je sad ovako na jednom rečenicom teško znamo da mogu odgovoriti. Znamo da je nastao problem jer je Ustavni sud ukinuo zakon i da je sad to ponovno praktički neregulirano. Imate ljude koji su odjednom 90-ih mogli otkupiti stanarsko pravo i imate ljude koji odjednom nisu mogli otkupiti i sada su u situaciji da su zaštićeni najmopranci, ali to pošteno? Nije. S druge strane imate vlasnike. Je li pošteno da im je nekad oduzeta imovina i da ne mogu se vratiti u svoju imovinu? Nije. Znači, tu treba pronaći jedan model, model se zove stanogradnja. Ono što naši zaštićeni najmoprimci u perspektivi moraju prihvatiti, to je da im grad Zagreb ne može pokloniti novu nekretninu, nego da trebaju prihvaćati trogodišnje ugovore. I tu možemo doista svi kao zajednica, pa i vi kao mediji, puno učiniti da promijenimo tu jednu klimu, ali odgovor nije jednostavan niti jednoznačan. Zašto sam se uhvatila na to? Jako se puno zapravo, vi ste čitav niz godina rame uz rame s Milanom Bandićem, međutim, teško je bilo ne biti u sjeni Milana Bandića kao osobe. Za Milana Bandića se praktički do cijelog kraja njegove karijere nije moglo reći što je on, je li on lijevo, je li on desno. Na skupu antifašista ima Titov bedž, svake nedjelje u Remetama na misi. Što je Jelena Pavičić-Vukičević? Ja sam rođena desno u Remetama. Desno ili lijevo? Ja sam rođena u Remetama. Jeste li desni, ono, bliže desnoj ili lijevom spektru političke scene? Uopće se s time ne opterećujem. Ja sam u svojoj mladosti, što je možda mladosti i primjereno, bila možda više lijevo orijentirana. Danas sam više u centru i zapravo uopće komunalnu politiku, a ova politika o kojoj mi danas govorimo jest komunalna politika, ne bi trebala biti politički obilježena. Da, ali su izbori jako i direktni. Mi biramo gradonačelnika direktno. Oni su vrlo personalizirani. Jesu uvijek. Personalizirani su i zato je jako bitno i u javnosti govoriti da za tim komunalnim stolom politici ne bi trebalo biti mjesta. Ja ću uključivati sve. Meni ne smetaju niti lijevi, niti desni. Svi oni koji imaju dobru ideju i koji mogu pripomoći, koji mogu donijeti jedan projekt za taj isti zajednički stol kako bi našim građanima bilo bolje, svi su dobro došli. Evo jedna ideja o kojoj se moralo raspravljati. Raspravljalo se na razini grada Zagreba i donijela se odluka. Je li vam bilo drago ili vam nije bilo drago kada je Trg maršala Tita zamijenjen
Trgom Republike Hrvatske? Nemamo tome zapravo nikakav stav. Mislim da ono o čemu sam govorila, o aktivnoj uključenosti građana, da je pravi odgovor na to pitanje. Žao mi je da o tom pitanju nije proveden referendum i da mi i danas potežemo to pitanje koje za mene krajnje je relevantno. Potpuno mi je svejedno kako se zove taj trg. Znači, nemate u tom smislu ideološki neku svoju niti poziciju? Niti sam plakala što je preimenovan, niti bih plakala da nije preimenovan. Zanimljivo, kaže Jutarnji list danas, jedan njihov komentator, Zagrebačka Kolinda. Je li vam to nešto što vam godi, ja ili je Jelena. Nešto što vam to smeta? Ja sam Jelena. Ja znam ovo, kao što vi kažete, bila sam u Sjeni, to je činjenica, ali sam 20 godina skupljala i znanje i iskustva. Jako dobro poznajem ljude, poznajem procese. I, to što sam, da vam je to minus, ovom, da poznajete procese u Bandićevoj upravi. Mislite da je to minus? Ja to smatram velikim plusom. Mm-hmm. I znam da će to i sugrađani također prepoznati kao veliki plus, ali na vaše pitanje imam samo jedan odgovor, a to je da sam ja Jelena. Mm-hmm. I moram vam reći da me tako i građani zovu na ulici. Moje prezime je u tom smislu za njih. Da, zanimljivo. Joško Klisović, vaš protukandidat, nije znao izgovoriti vaše ime i prezime. Pa mislim da se poštovani kolega malo šalio, ali to što mene građani osobnim imenom zovu na ulici, meni to puno znači, jer to znači da sam ja njihova. Ako bi ušli u drugi krug, po svemu ja sasvim sigurno ulazim u drugi krug. Sa Tomislavom Tomaševićem, evo, koje su onda kompetencije koje će Jelena Bavičić-Vukičević građanima dakle, prezentirati kao svoje adute u srazu sa Tomaševićem, koji doista evo, već više godina radi na projektu da postane gradonačelnik. To je u svakom slučaju i za pozdraviti. I dobro je kad ljudi imaju, pogotovo mladi ljudi, kad imaju takvu ambiciju. Ja sam takvu ambiciju i aktivnog bavljenja zagrebačkom politikom imala unazad 20 godina. I kao što sam rekla, tu je veliko znanje, veliko iskustvo i mislim da sam sad doista u najzrelim godinama da mogu donositi vrlo brzo i vrlo odlučno sve odluke koje je potrebno donijeti kako bismo imali Zagreb 21. stoljeća, kakvog i naši Zagrebčani zaslužuju. Mm-hmm. Ali kad govorimo baš ono politički, ako analizirate taj sraz Tomašević i vi, što mislite da su vaše prednosti pred njim? Svako od nas ima svoj karakter. Oprostite samo da još malo analiziramo. Znači, činjenica da je Tomašević favorit prema svim anketama za sada govori o tome da su se građani zaželjeli promjene. E sad, prije 3 tjedna još nisam bila niti kandidatkinja, a sad već ulazim u drugi krug. A kolega Tomašević na svojoj političkoj promidžbi radi dugi niz godina. Ja sam za to vrijeme marljivo radila, obrazovala se, pisala sam znanstvene radove. Mislim da u mnogim područjima društvenog i javnog života u gradu Zagrebu jako puno toga mogu dati. To vam je odgovor na pitanje. Ako ja kroz 2 ili 3 tjedna kampanje mogu biti vrlo, vrlo ozbiljan pretendent, da pače ja znam da ću ući u drugi krug, onda vam to dovoljno govori što i građani misle o meni i mojim kompetencijama. Do izbora je nešto više od mjesec dana, vidjet ćemo kako će se to razvijati. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama na pozivu i još jednom sretan Uskrs svima. Također. Evo u studiju TNT-a imam čast pozdraviti Ivana Rešetara. Ivano, dobar dan, dobrodošao kod nas na N1. Ivano Juha je dobar, samo Ivano Juha ne zna pisat, on skače puno na lopti, vrisak mu je za vrijeme preslačenja u slačionici. Zato ja njemu bolje razumijem. I ja sam osjetio, ja treba da sam bio izvrsan, moj Ivano ne zna učiti Juha, i djeca s teškoćama u razvojima, osobe s invaliditetom. Djeca s teškoćama u razvojima, osobe s invaliditetom, s tizmom, da se osjećaju prihvaćeni. Kad su prihvaćeni, kad su učitelji, kad su prihvaćeni, kad su svojim učenicima odgovorili na pitanja, isto tako su se zirali tako njegove poteškoće da razumije zašto on popun skakanja na lopti ili vrisak za vrijeme preslačenja u slačionici. Ivano, a voliš profesore svoje, voliš učitelje? Jesu svi okej? Okay? Volim ga zato što je učitelj je bio izvrsan, jer je bio jako
prema empatiju kao ni svi teškoća učite ne zaučiti, svi teškoća ne može prikazati, ne može skrsati svi odmetvi i stoga svi i on skače moj vano juha na lopti ili vrisak za vrijeme pod odmorom. Ivano, a ideš u školu? Naravno da idem. Evo, dobar dan, idem u peti razred. Ja sam Ivano Rešuta, dobar dan. Nacionalna koronavirusa, kao ovaj, da sam uskrsnuo ovaj, od mrtvih. Jesam bio mama mi je to rekla da voliš, da voliš ići u crkvu. Naravno da ovaj, jučer sam ovaj, jučer sam ovaj, uskrsnuo od mrtvih, oni su trebali prihvaćati svoje učenika da njegove poteškoće da razumiju svi teškoćama u razvojima osobe s invaliditetom, da se učešene prihvaćeni, kad su prihvaćeni, kad su prihvaćeni, integrirani i on kako Ivano doživljava, moj Ivano ne zna doživjati svijet svijetovima, da se susreće svoje svetoj autizmi, djeca s teškoćama u razvojima osobe s invaliditetom, kao svi teškoća, ne može subaditi svoje naučke, ne može uskrsnuti svi odmeti iz svoga svijeta. Hvala. Hvala tebi, Ivano, što si došao kod nas i što si ispričao o tome što, o čemu razmišljaš i što te nekad muči, a tvoja mama inače, meni jako dobra, je li tebi okej? Okay? Ona pomaže okay, puno tebi, ovaj, jel da? Samo Ivano se ne zna presvlačiti u toj svlačionici, jer ne može. Da, razumijem. Suzana, dobar dan. Dobar dan i hvala puta vam na pozivu. Više puta smo se susretali u ovom studiju. Predstavljate i udrugu Sjena koja okuplja roditelje, djece sa poteškoćama u razvoju, koja se trudi pomoći na svim frontama, da tako kažemo. Ovoga tjedna smo obilježili Dan svjesnosti o autizmu. Ivano je ispričao nešto od onih stvari s kojima se susreće. Koliko su ljudi svjesni i, kako bih rekla, i šira javnost, a onda i posebno oni koji rade sa osobama s poteškoćama u razvoju, koliko su svjesni autizma, koliko su svjesni na koji način se trebaju obhoditi prema takvim da. Osobama. Evo, 2. travnja smo obilježili još jedan dan, Međunarodni dan svjesnosti o autizmu. Ivano je dječak iz s poremećajem autističnog spektra ili autizam. Pa ja bih rekla da je to osvještavanje poprilično sporo. Mi nešto jesmo svjesni nego možda prije 20, 30, 40 godina kad se o tome uopće nije pričalo i nismo imali ovakve prilike da dođemo sa djetetom, da javnosti širo i predstavimo to dijete, da ljudi vide da to nije, da oni nemaju dve glave, pet ruku i takve stvari, da ne grizu, ne. Nego da je to jedno stanje koje je cjeloživotno stanje, neurorazličitost, imaju, naravno da imaju i brojne izazove i brojne teškoće, no međutim mi smo tu kao društvo da im pružimo nekako najbolje što možemo od sebe, a to je uvijek nekakva razumna prilagodba i mogućnosti da oni pokažu svoje potencijale. Gdje je Hrvatska tu, oprostite Suzana, gdje je tu Hrvatska bila i prije, posebno u ovoj vrlo izazovnoj godini koja je iza nas, koja je pandemijska, koja je teška za svu djecu, za sve učenike, koliko se tu imalo razumijevanja onda posebno i za djecu koja imaju poteškoće u razvoju. Da, pa što se tiče ove pandemije i ove cijele sad korona krize, nas nešto nije previše sad to, kako bi rekla, izoliralo. Mi inače živimo dosta izoliranim životom, jako nam je teško uključivati djecu u nekakve društvene aktivnosti, u nekakve socijalne aktivnosti i tako dalje. Možda smo još više sad izoliraniji nego što smo to bili prije godinu dana. Najveći nam je problem trenutno što su sve te i aktivnosti nekakve rehabilitacije sad ograničene, sputavaju nas i u tom nekakvom dijelu pružanja znači tih usluga, ali i u samom školovanju i obrazovanju naše djece, pa nam je tu dodatno. A što se tiče prije, znači kako je to izgledalo, izgledalo je tako da o tome najčešće govore i pričaju roditelji, da smo mi ti koji to potenciramo, te priče, odnosno
izazove s kojima se mi svakodnevno susrećemo i struka koja je dovoljno osviještena da stoji uz nas i da potvrđuje, odnosno da govori svog kuta gledanja kao stručnih osoba, da je to uistinu tako. Da, Ivano je sam rekao što je zapravo ono ključno, što je njemu važno, pa važno je zapravo svima nama to da smo prihvaćeni, da se razumije. Koliko ima takvog shvaćanja i prihvaćanja, prije svega recimo u školama, u tom obrazovnom sustavu koji može puno napraviti za integraciju? Da, mi smo, evo Ivano je inače učenik petog razreda redovne škole. Školujemo se po redovnom programu uz prilagodbu sadržaja, individualizirane postupke i pomoćnika u nastavi. Ivano je jedno, pa ja ću se usuditi reći, od rijetke djece koje je dobro integrirano. Mislim, tu ponajviše mogu zahvaliti dobrom temelju prije te škole, a to je predškolska ustanova, odnosno vrtić, i onda zatim učiteljici koja je bila dovoljno osviještena da tako nešto, znači, nastavi graditi. Mi kao roditelji tu dosta imamo podršku i evo sad smo u predmetnoj nastavi gdje je zapravo on bolje prihvatio integraciju, predmetnu nastavu od nekih učenika koji nemaju nikakve teškoće. Mm-hmm. Ono što mi imamo generalni problem je da se ta integracija, odnosno inkluzija kod nas je lijepo na papiru, no međutim u praksi se dosta teško provodi. Ovisi zapravo o pojedincima i njihovoj spremnosti. Tako je, mi smo ovisni o pojedincima, ovisni smo o empatiji ljudi. Ja neću reći da nema pozitivnih primjera i da doista, evo, navela sam i naš osobni, da ne postoje ljudi koji stvarno svjesno i dobro rade posao, ali imamo i primjera gdje dolazi do velikih sumnji na diskriminaciju, stigmatizaciju, segregaciju djece poput Ivana ili bilo koje druge teškoće, odnosno invaliditeta. Udruga Sjena, pošto sam ja evo i predstavnik udruge, je u zadnjih par mjeseci dobila toliko prijava da više ne znamo, znači, na koje adrese da to šaljemo. A kad šaljete na adrese, kakav bude odgovor? Pa obično nikakav. ili kad kažem adrese, onda naravno mislim na resorno ministarstvo. Da, mislimo na resorno ministarstvo, Agenciju za odgoj i obrazovanje. Imamo jako dobru suradnju sa pravobraniteljicom za osobe s invaliditetom i najčešće ona prva, znači, prva državna institucija koja reagira, znači, na te prijave i traže nekakva očitovanja i prijedloge daje i da se nešto popravi. Što se tiče ministarstva, jako slabo i to najčešće bude kad mi javno viknemo i kad javno počnemo o tome pričati, znači kroz medije, i kad je to medijski popraćeno, onda se javljaju nekakve reakcije. Da, inače ministarstvo, a to je ministarstvo, zapravo vi roditelji koji ste i njegovatelji, pripadate nekako ministarstvu socijalne skrbi koje je ovih dana baš žestoko na udaru zbog najnovije tragedije u tom sustavu. Godinama zapravo već kroz udruku pokušavate poboljšati i status osoba sa poteškoćama u razvoju, a onda i njihovih obitelji. Koliko ste to uspjeli pomaknuti? U ministarstvu, u strukturama, svijest o tome da je to važno i da smo onoliko civilizirano društvo koliko pomažemo najslabijima od nas? Da, pa evo ja moram istaknuti prvo da me je užasno sram kao građanina ove države i kao majku što se tiče ovog slučaja što se proziva sad nadležno resorno ministarstvo. Što se tiče samog ministarstva socijale, pa ja bih rekla da političkim strukturama danas nije u interesu uopće raditi nekakve reforme u socijalnom resoru i da smo tu doista zakazali, odnosno zakazali smo i mi kao društvo što to više ne potenciramo i ne guramo, jer to je doista bitna reforma. Zakon o socijalnoj skrbi se radi, evo ulazimo već u četvrtu godinu. Mi smo nedavno dobili opet poziv na prezentaciju nacrta o socijalnoj skrbi, što mislim da je stravično i što je zbilja onako, ne znam uče koju bi riječ upotrijebila za to. Da, prvi put kad smo nas dvije razgovarale 2017. tadašnja državna tajnica u tom ministarstvu je rekla da za 2 do 3 tjedna treba zakon ići na Vladu. To je bilo, dakle, 2017. u listopadu. 2017. evo sad je 2021. Koračamo prema prvoj polovici te godine. Zakon još nije, znači, ni
ni nacrt nije donesen, ne, to su još uvijek nekakvi prijedlozi, prezentacije i tako dalje. Nešto opet dokazuje ovo što sam rekla, da nije u interesu, znači, ovoj vladi, ovoj postavi, znači, političkoj, da radi na tim reformama, što vidimo opet po pripajanju, znači, nadležnog ministarstva, ministarstvu rada i mirovinskog sustava. Moram priznati uz dužno poštovanje i da uz ministra Aladrovića kao osobu koja je posle nešto drugo u struci, a ne, znači, neko koji dolazi iz resora socijale, koliko se on uopće razumije, znači, u to ministarstvo. I evo, znači, takve nekakve važne stvari nam prolaze ispod radara, a vrlo je bitno i vezano za ovo što se danas, znači, proziva za ministarstvo i na temelju čega se i ova priča, znači... Da, definitivno u posljednje dvije godine takvih tragedija imamo u tom resoru bez neke velike odgovornosti oni koji su zapravo na vrhu te hijerarhije. Unatoč svim tim poteškoćama, zapravo je fantastično kako sve pomake uspijevate napraviti kao zajednica, kao nevladine organizacije koji se bave ovim izazovnim problemima. Jedan od tih je i aplikacija Rasturam, koja fantastično pomaže zapravo djeci i drugim osobama sa poteškoćama. Da, pa evo, mi smo izuzetno ponosni iz udruge Sjena na naš portal rasturam.com, koji je zapravo zabavno-edukativni portal namijenjen, znači, djeci sa teškoćama i osobama, mladim osobama s invaliditetom, ali je prilagođen i da bilo koje dijete urednog razvoja se može poslužiti. Veliki je odaziv, znači, učitelja, profesora u stranim zemljama za potporu učenjem materinjeg jezika. Meni je žao što nadležno ministarstvo nije tako nešto vidjelo i što smo opet, znači, mi kao roditeljska udruga, kao roditelji progurali tako nešto i mi to guramo u sustav koji doista ne postoji. Znači, dok god mi guramo nešto kao roditelji, stvaramo nešto, mi imamo nekakve ideje, ne možemo reći da imamo sustavnu podršku i da sustav kao takav postoji. Da sam ja ministrica Suzana Rešetar, što bi bilo 1, 2, 3 što treba napraviti da bi društvo bilo više prihvatilo osobe s autizmom? Da sam ja ministrica, pa sigurno da bi radili na boljoj integraciji, inkluziji djece sa teškoćama, osoba s invaliditetom. Sigurno da bi im davali priliku da pokažu svoje potencijale i definitivno radili bi na stvaranju to je nekakve svijetle točke, a to je da nitko ne razmišlja zapravo trenutno sad što sa našom djecom poslije 21. godine i što sa našom djecom kad nas više ne bude. Mi vodimo utrku sa vremenom, mi starimo, naša djeca rastu i zapravo nitko o tome ne razmišlja što sa tim ljudima, odnosno odraslim. Znači, u ovom trenutku ne postoji rješenje za takvu situaciju? Ne, definitivno ne. I to je jedan strah golemi s kojim mi roditelji djece s teškoćama i osoba s invaliditetom liježemo i budimo se, jer nama svakakva nekakva ovakva, na primjer, pandemija ili nešto izaziva dodatni strah, jer što će biti s njima ako se nama nešto dogodi ili kad nas više ne bude. Želim vam zato svo zdravlje i svu sreću i još puno živaca, snage i energije za ovu bitku koja je stvarno značajna za naše društvo. Još bi samo Ivana za kraj ovog razgovora pitala. Vidjela sam na fejsu od tvoje mame da si jako dobar plivač. Aha. Voliš plivanje? Ja sam jako puno plivao zato što sam ja sam puno plivao jer sam puno sam se trudio jer sam slabo sam plivao je moj van dječak ide u peti razred i do peti razred osnovne škole ide peti B razred, on ide učiti vano je ide učiti, on je više struknim teškoćama u razvojima osobe s invaliditetom. Ali super da pliva i super piše pjesme. To sam isto pročitala, jednu odličnu pjesmu koju je napisao Ivano. Da se očiše prihvaćeni, da su neki prihvaćeni, trudili su se, jako su se upoznali i Ivano Juha se jako puno trudio. Jako se puno trudio u školi, radio je puno, upoznali smo se, provjerili smo prije početka nastave, 2 sata nastave, upoznali smo se, provjerili smo 2 sata nastave s učiteljicom Andreje,
učiteljica Andreja Ivanu Juhi rekla da smo se upoznali, smo se proveli smo 2 sata nastave i prihvaćeno svoje dijete. Ivano, super si se trudio i samo tako nastavi. Hvala vam puno što ste bili gosti Točke na tjedan. Drugi Uskrs u korona uvjetima. Prošlogodišnje snimke usamljenog pape Franje u Bazilici Svetog Petra obišle su svijet i postale jedan od najupečatljivijih motiva pandemijske 2020. Kako papa danas provodi Uskrs, pogledat ćemo u minutama koje slijede. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Pax vobis. Et cum Spiritu Tuo. Vidjeli smo dakle isječke iz uskrsne mise koja je počela u 10 sati u Vatikanu u Bazilici Svetog Petra. Papa ju danas služi pred ipak nešto više vjernika nego lani kada je bio zapravo okružen samo svojim svećenicima. Nešto kasnije bit ćemo uživo u Mariji Bistrići u svetištu Majke Božije gdje središnju uskrsnu misu predvodi kardinal Josip Bozjanić, zagrebački nadbiskup. A prije nešto više od godinu dana, 29. ožujka 2020. prvi put je u hrvatskom televizijskom eteru emitirana jedna emisija iz dnevnog boravka. Poštovani gledatelji, počinje Točka na tjedan, politički magazin N1 televizije. S vama smo, kao i obično, od 9 pa najmanje do podneva. Danas nešto drukčije izdanje TNT-a. Zbog mjera zaštite od koronavirusa, novinari N1 rade u 2 odvojene tjedne grupe koje se međusobno ne susreću kako bi maksimalno smanjili mogućnost širenja zaraze koronavirusom. Zbog toga je ovo posebno izdanje TNT-a napravljeno na daljinu i snimljeno dan unaprijed, jer ja kao urednica i voditeljica ovoga tjedna radim od kuće. Ova emisija zoran je prikaz toga kako bi stvari mogle funkcionirati u digitalnom svijetu bez osobnog kontakta. Svi razgovori u ovom epidemičnom izdanju TNT-a dogovoreni su mailom, a snimljeni Skype-om, videoporukom ili iz drugog studija bez osobnog kontakta. Vi ćete na kraju ocijeniti je li to to, a ja se nadam da je ovo posljednje takvo izdanje Točke na tjedan. Nažalost, bilo je to tek prvo u nizu TNT izdanja od doma. Na sreću, ta su vremena barem donekle iza nas. Veselim se što u studiju mogu pozdraviti tvrtka Baruna, jednog od 4 sugovornika koji su sudjelovali u onom
prošlogodišnjem lanskom epidemičnom TNT-u. Dobar dan, dobrodošli. Drago mi je da vas mogu pozdraviti u studiju. Hvala. Sretan vam Uskrs. Hvala također. Razgovarali smo tada dakle sa različitim sugovornicima. Vi ste svećenik, imali smo Dragana Markovinu, publicista, povjesničara, Tomasa Bauera, poduzetnika i Marka Rakara, političkog analitičara. Zanimala nas je zapravo perspektiva na početku te pandemijske godine, krize, tada je upravo bio proglašen lockdown, o tome kako gledate na budućnost u tim kriznim uvjetima. Sjećam se da ste unatoč činjenici da smo tada zapravo imali jedan takav zatvoreni Uskrs, da su crkve bile prazne, da vjernici nisu mogli doći na misu, da ste bili dosta onako optimistični, da ste vjerovali kako će ta kriza biti prilika da se svi poboljšamo i kao ljudi i kao zajednica. Idemo poslušati zapravo na početku što ste tada, isječka onoga što ste tada govorili, pa ćemo se vratiti dalje, komentirati. Na ovu krizu vjerujem da ćemo naučiti i nadam se da ćemo naučiti neke stvari iz krize. Najprije da ovisimo jedni od drugima, kako se možemo, kako se trebamo brinuti jedni za druge, pogotovo one koji su u potrebi, koji su slabiji. To su u ovoj situaciji bolesni ili oni koji su nastradali, ako smo u Zagrebu, u potresu. Sam potres, pitanje sad ekonomije, što će tek doći, to su isto tako problemi, izazovi. Evo tu u Balmotićevoj kod nas Isusovaca strop bazilike je uništen, ali unatoč svemu, dakle, ja mislim da prioritet moraju biti ljudi, pobrinuti se za ljude, pogotovo one koji su slabiji, a paralelno ne zaboraviti ovo ostalo, jer evo, što se tiče ekonomije, to će dugoročno imati veliki utjecaj na sve nas, i na Hrvatsku, i na Europu, i na cijeli svijet. S jedne strane tu je globalno, s druge strane vjerujem da i ova kriza, epidemija nas potiče da znamo cijeniti i brinemo se za ono što je lokalno. Pitanje je onih najbližih ljudi, pa do proizvodnje. Dakle, neki proizvodi nije moguće da dođu iz Kine ili drugih zemalja zato što su granice zatvorene, zato što cijela ekonomija je zaustavila se. Hrana, lokalna, OPG-ovi, dakle, to je nešto što evo sad dolazi u fokus i možda nas potakne da za buduće dugoročno isto razmislimo o promjeni nekakvih perspektiva. Dakle, što možemo zajedno napraviti kao globalni svijet, ali i kako jedni od drugih možemo funkcionirati i obogatiti se sa onim što je lokalno. Isto ta kriza nas može podsjetiti, dakle, unatoč svemu, i pitanje medija, informacija, kako teču, podsjetiti nas da smo unatoč svemu ispod kože svi isti, bez obzira na naše razlike u naciji, religiji, kulturi. Sad vidimo kako se svi ljudi cijelog svijeta znamo u tako kriznim vremenima i radovati, prepoznavati pozitivne stvari. Vidimo i kako reagiramo kad zagusti, brinemo li se samo o sebi, o drugima, mislimo li na druge. Dakle, ljudi smo od krvi i mesa i tu onda možemo rasti u toj svijesti da smo isti, da smo ljudi. I to možda može utjecati na neke i buduće naše razmišljanja ili odluke. Na kraju krajeva, kao što sam i rekao, nadam se da ćemo stvarno naučiti cijeniti neke stvari. Dakle, ovo stanje izolacije će još potrebati, vjerujem, par tjedana. Još imamo vremena da iz toga izvučemo pozitivne stvari. Glede ljudi oko nas, glede zdravlja koje uzimamo zdravo za gotovo, čini se da mi u Europi, na primjer, živimo u društvima obilja. Evo sada to jedna mala stvar dovede jako u pitanje, dakle, pitanje našeg standarda, načina, stila života. Sad preispitujemo to, kako, od čega živimo, kako na kraju krajeva živimo u suglasju i nesuglasju sa zemljom.
To je ono nešto što se trebamo zbiti, koliko je održiv naš stil života, standard života, način života pojedinačno kao društva, dugoročno za generacije i za nas. Dakle, evo, prilika, ova kriza je kao i sve, da malo propitamo se, preispitamo što uzimamo zdravo za gotovo i da to možda integriramo kvalitetnije u naš život. Evo dakle, kad slušate ove svoje riječi od prije godinu dana, jeste li bili preoptimistični da ćemo tu krizu prebroditi na način da ćemo učvrstiti bratstvo, da ćemo biti slični i s više razumijevanja jedni za druge, ili je to ipak vodilo u razvoj jedne sebičnosti i bitke za preživljavanje, za puko preživljavanje svakoga od nas? Pa mislim da, to smo se i nasmijali kad smo čuli one riječi, za par tjedana će to se zaustaviti. Pa mislim da smo pokazali, kao i prije, ja mislim, u krizama, tu solidarnost i pomoć jedni za druge. Tu je bio onda i potres u Petrinji i tu stvarno smo pokazali to srce i ruke za druge, za one u potrebi. Tako da tu ja mislim da možemo biti zadovoljni i sretni. Ja bih najveći problem stavio ili upitnik na strukture koje ono, bi trebala biti tu podrška svakom nama, svima običnim ljudima, i to bilo koje strukture. Hoćemo i sad aktualno od sudstva, institucija, crkve, dakle te institucije koje postoje kako bi nam dali neku sigurnost, kako bi nam pomogle, pogotovo u tim kriznim vremenima. I mislim da je to možda nekakav plod ili da je postalo vidljivo da je to nešto što treba, što bismo mogli i trebali mijenjati da bi bilo na uslugu. Tada smo isto razgovarali o tome zapravo koliko je bila efikasna i koliko je bila dobra reakcija i Europske unije i naših državnih vlasti, stožera prije svega. Dakle, u ovom razdoblju, u ovih godinu dana, tu se doista vidjelo niz onoga što bi se moglo nazvati rupama unutar sustava i kod odluka stožera i kod odluka Europske unije. Pratimo sad ovu krizu sa cijepima, vidimo da se tu Europska unija nije snašla. Pa ja bih rekao da mi generalno možemo biti zadovoljni kao Hrvatska, kao društvo, kad gledamo, kad uspoređujemo druge zemlje i kako su oni zatvoreni što se tiče uopće života u društvu. Ja mislim da generalno možemo biti zadovoljni kako se to vodilo. Sad opet da se radi samo na ono pitanje, te pojedine odluke, kako strukture, to jest institucije, stožer ovdje, neke odluke koje su nelogične, koje očito su političke, a ne u svrhu općeg dobra, to je ono što smanjuje onda povjerenje svih nas u tu ili drugu instituciju. Zanimljivo je da vi to kažete, jer vrlo često se je kritika na vjerodostojnost stožera upravo odnosila na odnos prema crkvi. Smatralo se da je crkva neku ruku privilegirana jer su neka okupljanja se mogla događati kad druga nisu. Međutim, i sama katolička crkva je imala ne samo kritike, nego doslovno ustavnu tužbu zbog nekih odluka stožera. Pa ja bih rekao da, i ovdje sam već govorio na N1 baš, da mislim da Katolička crkva u Hrvatskoj treba biti partner i vladi i takvim institucijama, strukturama, pogotovo u trenucima kriza, jer ima veliki utjecaj na stanovništvo. I u tom smislu je važno uzeti u obzir i dakle, biskupe kao predstavnike crkve i zajedno dogovarati ono što će utjecati na to društvo. Ali ja bih rekao da, na primjer, ona jedna ta odluka koja je, na primjer, nelogična, a tiče se, na primjer, crkve. Uh-huh. 25 ljudi u crkvi. To je očito nelogična odluka jer imaju velike Đakovačka katedrala i da tamo 25 ljudi stavimo, i ima neka kapelica mala gdje 25 ljudi je tik jedno do drugog čovjeka. Uh-huh. Dakle, takve nekakve odluke koje su očito nelogične, koje su mogle biti možda razboritije, mudrije, sa istim možnim rezultatima pozitivnim i što se htjelo postići, gdje je nakana, ja mislim, bila pozitivna, dobra, ali gdje možda nije do kraja domišljeno to. Mm-hmm. Tako da mislim da
tu smo mogli svi zajedno bolje, ima prostora da smo bolje to napravili. Danas je Uskrs, vidjet ćemo nešto kasnije, išemo uživo do Marije Bistrice gdje se također na otvorenom zbog epidemijskih okolnosti odvija središnje uskrsno slavlje, barem u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Kakva je vaša poruka kao svećenika? Imamo tu dosta različitih pristup, naravno, kao i svemu, ono, svećenici su ljudi od čovjeka do čovjeka, pa neki kažu, ta bolest, to ovoga, ne smijemo se bojati, Isus se nije bojao umret za nas na križu, ne smijemo se bojati te bolesti. Drugi pak ono upozoravaju ljude da je sebično voditi računa samo o sebi, o svom zdravlju. Kako vi na to gledate? Pa mislim da je u tradiciji crkve, mislim, bit kršćanstva je taj Uskrs kojeg danas doista slavimo. Dakle, pobjeda života nad smrću. I u tom smislu, za nas kršćane, taj Uskrs relativizira puno stvari. Bilo to bolest, zdravlje, dug, kratak život, to je manje bitno. Ili trebalo bi biti. Ali dobro, slabi smo, ograničeni ljudi i onda, kao vjernici kažemo, vjerujem, pomozi mojoj nevjeri. Ali trebamo činiti sve što možemo da umanjimo patnju, pogotovo patnju drugih, izbjegnemo bolest, utješimo one koji jesu u beznađu, u strahu, nesigurnost, a ima nas puno oko nas s obzirom na krizu. Dakle, to je, ja mislim, ono što trebamo činiti, jer na kraju krajeva, ako ćemo s obzirom na Uskrs, to je ono što Uskrsli Krist radi. Tješi svoje učenike koji su potpuno izgubljeni nakon petka, Golgote, ne znaju šta se dogodilo, ne razumiju ništa, i onda Isus dolazi Uskrsni i daje im taj mir. E, pa to je, ja mislim, poslanje svakog nas kao kršćanina, kao čovjeka dobre volje, drugome u tom nemiru, u nesigurnosti donijeti barem malo te utjehe, sigurnosti, pouzdanja. Neko naše završno pitanje u razgovoru koji smo vodili lani bilo je zapravo ide li svijeta globalno s ovom pandemijom u nekom dobrom pravcu ili u lošijem pravcu, manje ili više slobode i manje ili više ljudske povezanosti? Pa ja bih kao kršćanin bio optimist i rekao da idemo u dobrom smjeru. Uvijek će biti, ovo je realnost, i pandemijska kriza, potresi što smo ih imali, uvijek će biti takvih situacija. I trebamo se naviknuti nekako. U smislu, ja mislim da smo malo zaboravili da je to sastavni dio života. I na osnovnoj bazi nekakve krize i neuspjesi, poteškoće, izazovi, ali i na zajedničkoj. Tako da mislim da trebamo biti podrška jedni drugima, stvarati i sustave i strukture koji su održivi, koji mogu biti na pomoć svima nama da živimo i stvaramo nekako pravednije, bolje društvo i da onda možemo zadovoljnije i sretnije živjeti svi zajedno. Pogotovo spram oni koji su u lošijoj poziciji od nas, a ima ih puno, to jest ako objektivno dosta dobro živimo mi bez obzira na sve. E, upravo kada to kažete, ne mislite li da je ipak ova godina pandemije stvorila i određenu ili pojačala otuđenost među ljudima? Sama činjenica da se moramo izolirati, da je poruka koja stiže brinite se o sebi, budite, nemojte se viđati, budite odgovorni u smislu da budete nekako izolirani, baš da, izolirani. Da, da. Nije li to doprinijelo ipak većoj otuđenosti, pa i onda i manjoj brizi za te najslabije u društvu, kad svako brine o sebi, o svojoj maloj zajednici, obitelji, manje brine za onog drugog, manje brine i za susjeda, kamoli onda, recimo, za ljude o kojima ste vi puno skrbili na vašoj prošloj dužnosti, recimo, o migrantima, o izbjeglicama, o njima se gotovo ništa više ne može čuti. Da, pa mislim da je ovo tu sve mjere su učinile da se kultura malo promijenila. Dakle, način uopće života, pogotovo to osobna razina, taj tijelo, ja mislim, integralni dio nas i onda ako ga ne živimo, u smislu dodira jednostavnog drugog čovjeka, zakidamo se za važan dio našeg osobnog života i suživota. Tako da mislim da će trebati vremena da mi se vratimo u nekako zdrav
kvalitan način poimanja i tih dimenzija koje nismo mogli živjeti. I da baš to da još nadiđemo tu sebičnost koja je, tako je postavljeni su principi, brinem se najprije za sebe, za svoje zdravlje, a onda tek za drugoga, tako da evo, to je nešto što možemo i dovesti malo u pitanje i potaknuti i da ako i brinemo za svoje zdravlje, da to bude na službu i drugima. Dakle, mm-hmm. čuvam svoje zdravlje da bih mogao i evo, to je sad možda i religijski. Ili čak i ako ne mislim da je moje zdravlje ugroženo, čuvam zdravlje onih drugih koji svakako, su u društvu ugroženi. Koji su ugroženi, rizični, jer na taj način pomažem njima. A oni možda nemaju izbora. To moramo imati na umu. Hvala vam puno što ste danas na Uskrs bili gost Točke na tjedan. Hvala Nadam vam. Se, evo iskreno, to sam rekla i našim drugim sugovornicima s kojima nešto kasnije u emisiji također razgovaramo, da nećemo ponovo za godinu dana morati revidirati iskustva od ove godine. Hvala još jednom na gostovanju u TNT-u. Hvala vam.